Da. Drage kolege, dobrodošli na skup o električkom inženjerstvu. Hvala vam što ste nas setili za Dan bezbednosti. Imamo raznovrsan program i učesnike iz više slovenskih zemalja, tako da bez daljeg odugovlačenja prepustio bih riječ prvom izlagaču, profesorci Anji Nikolić Hojt iz Zagreba. Dobar dan svima. Dakle, iz ovog pomalo mističnog naslova, stvaranje novih riječi između ludizma i ideologije, zapravo ću početi jednom malom pričom. Premda bi se naravno o svemu moglo govoriti iz najrazličitijih vizura, reći ću samo da neovisno o tome je li pokretački mehanizam, odnosno motivacijska pozadina stvaranja novih riječi. Je li ona naglašeno ideološka, prije svega puristička naravno, ili pak izrazito ludička? Proces stvorenja novih riječi odvija se zapravo između ludizma i ideologije, čije se ciljevi naravno razlikuju. Naime, puristički su ciljevi uvijek ideološki obojeni. Purizam konačno i jest ideologija, i obično teži iznalaženju i ozakonjenju čišćih, boljih riječi, koje će nadomjestiti postojeće, uglavnom strane i zato nepoželjne. Stvaralački ludizam okrenut je pak stvaranju novih riječi i ne mari osobito za njihovo podrijetlo. Iscrpljuje se u igli i ne razmišlja o tome hoće li nove riječi koje proizvodi ikada postati riječničkim natuknicama, odnosno uzusom. Razigranost ljudskoga uma prisutna je u jeziku na različite načine, a ponajviše, odnosno naročito u oriječivanju koncepata općega, ali i specijaliziranoga znanja. Dakle, o ludizmu u terminologiji bi se također moglo puno govoriti, ja neću, ali to je svakako jedno vrlo zanimljivo i produktivno područje znanstveno-istraživačke ekspertize. Stvaranje novih riječi proizašlo iz igranja jezikom. Osobito je svojstveno mlađoj populaciji, o čemu ćemo također iz programa sam vidjela danas još govoriti, doduše malo manjoj populaciji od ove moje. Dakle, igranje jezikom, osobito u svojstveno mlađoj populaciji koja se zapravo bez ustezanja i vrlo često odaje tvorenju novih riječi. Nastojeći se držati vremena, ja ću samo kratko izložiti rezultate, pardon, ne volim ništa na nosu, pa stalno skidam. Dakle, izložit ću ukratko rezultate zapravo dviju radionica koje sam u Zavodu za lingvistička istraživanja Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, koja je moja matična ustanova, vodila 2019. godine s učenicima dviju zagrebačkih gimnazija, a poslije nam se u trećoj skupini pridružila i skupina novinara, urednika i producenata obrazovnog programa Hrvatskog radija. Naime, odgovarajući na pitanje, radionica se zvala postoji li konačan popis dijelova čovječega tijela. Dakle, odgovarajući na pitanje kako bi imenovali dio ljudskog tijela koji se nalazi ovdje između dviju obrva, a za koji u hrvatskom standardu ne postoji odgovarajuća riječ somatizam, dakle ime,
Polaznici su predložili zaista impresivan broj različitih prijedloga, poigravajući se i sa semantičkim i sa tvorbenim potencijalom hrvatskog jezika. Ja ću pročitati samo neke, odnosno veći broj. Neću posebno govoriti o svim elementima, kao niti o statusu leksičkom i eventualno terminološkom statusu tih prijedloga, ali evo možemo pročitati neke. Dakle, prva skupina, gimnazijska dob, međuobrvlje, međuobrvni prostor, međob, obrvno raskrižje, mršnica, sredobrv, nadnosna točka, obrvnica, međuočje, međuobrvnica, obrvni put, čupnica, središnica, centrus, centrookulus, međuobrv, međuobrva, mobrve, međuobrvna točka, interobrv, putoobrv, obrvlje, nadnosje, iznadnošje, ispod čelje, ispod čelnica, podčelje, čelo nos, nos, čelo, sastajnik, križnica, ciljarnica, cici, mici, razumovlje. Što se tiče druge skupine, dakle, novinara, ovdje bih izdvojila samo nekoliko prijedloga. Među očevlje, među očije, među obrvlje, među medoobrvlje, nadnosnica, podsinuslje, predpametnik, podčelo, središnjica, centar, čukica itd. Dakle, posve je jasno da su korišteni različiti, zapravo različite strategije imenovanja, da su polaznici radionica leksikalizirali i bez kakvih normativnih pretenzija, to svakako moram naglasiti. Dakle, leksikalizirali neki drugi aspekt konceptualiziranog iskustva ljudskog tijela, posebno toga dijela ljudskog tijela. Dakle, kad bismo htjeli, a neću se posebno time baviti, mogli bismo sve te njihove leksičke dokaze pobrojiti, to jest organizirati u nekoliko skupina. Dakle, prema mjestu položaja, mjesto, prostor, točka, put, tu smo najčešće imali između, u odnosu na obrve, u odnosu na oči, u odnosu na čelo, u odnosu na nos, ispod, iza, iznad, ili u odnosu na mozak, ispred, pred, pametnik. Prema funkciji, gdje se tko križa, križnica, gdje se tko mršti, mršnica, gdje se što čupa, čupnica, gdje se što sastaje, sastajnik. Pitala sam ih što im znači ta ciljarnica, otkud to. Veli, u filmovima metak uvijek završi na tom mjestu. Dakle, motivacijske pozadine su zaista vrlo različite. Dakle, u svakom slučaju, otkočio se ovdje zaista zanimljiv broj leksičkih dokaza i zapravo razigrana leksička produkcija, ali ne ulazeći velim u detalje te radionice koja je imala i još raznih drugih sastavnica i zanimljivih aspekata, možemo se svakako složiti da u različitim pokušajima imenovanja tog mjesta, prostora između dviju obrva, koji recimo u hrvatskom standardnom jeziku, kao što sam rekla, nemaju svoje riječi, ali u substandardnim idiomima, recimo u hrvatskim narodnim pjesmama, to je manja. Marcel Kušar je, istraživajući govore Dalmatinske zagore, pronašao riječ povije. Nažalost, krivo su me citirali u medijima, pa je izronilo da se u Dalmatinskoj zagori za taj prostor između dviju obrva kaže povir. Nije povijer, nego povije. I zanimljivo je nakon radionice, a posebno nakon medijskih napisa o kojima zapravo želim govoriti, pisali su mi ljudi iz raznih krajeva Hrvatske i svi su oni imali poneku riječ iz svoga djetinjstva kojom se imenovao taj zapravo
u nekim kulturama i jezicima sakralni dio čovječega tijela. Naravno da indijski jezici imaju riječi i da je taj prostor posebno iz ritualnih razloga važan, pa onda i leksikaliziran. Naravno, u latinskom je to intercilium, dakle to je leksikaliziran, to nije leksička praznina u mnogim jezicima, a zasigurno nije referencijalna praznina. Ali situacija u hrvatskom je zapravo meni za vježbu o nekakvoj ludičkoj komponenti imenovanja je to bio jako dobar i produktivan primjer. Međutim, kad sam prošle godine na predavanju u sklopu ciklusa Znanost u žarištu, a to je ciklus predavanja koji je od prošle godine Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti organizira s ciljem upoznavanja šire javnosti s djelatnošću njenih znanstveno-istraživačkih i muzejsko-galerijskih jedinica. Ja sam, govoreći o referencijalnim i leksičkim prazninama u somatskom vokabularu hrvatskog jezika, spomenula svoje radionice, ponovno ću reći, s posebnom namjerom da istaknem tu ludičku komponentu imenovanja i bez kakvih normativnih pretenzija, dakle bez purističkih pobuda. Ja sam naprosto iz neke druge kabanice ili tišinjela proizašla. Nakon te radionice, kažu mi iz Ureda za odnose s javnošću, o vašem predavanju se piše u svim medijima i na portalima domaćim i regionalnim. I otvorim ja, dobijem ja neke linkove i pročitam. Dakle, zanimljivo je da su svojom interpretacijom ekskurs o radionicama i posebno o ovom ludizmu o kojemu danas govorim, bio je jedan i to među posljednjim segmentima cijelog velikog predavanja o konceptualizaciji i kategorizaciji čovječega tijela u Hrvatskoj. Pa ipak medijima je naravno taj dio bio najzanimljiviji i tako ću vam pročitati naslove nekih regionalnih portala. Međuoč je čupnica ciljarni. Hrvati traže riječ za prostor među obrvama, a prijedlozi su ludilo. Drugi, Hrvati opet smišljaju novu reč. Fali im naziv za deo između obrva. Lista predloga je urnebesna. Slušajte samo ovo. Međuobrvlje, obrvno raskrižje, čelo nos. Hrvatski naučnici smišljaju naziv za prostor između dvije obrve. Muke hrvatskih naučnika. Lako ćemo uvidjeti da razigrane tvorbe mlađahnih ispitanika da su u ovim interpretacijama zapravo zadobile status purističkih ispada kojih da kako ima, ima ih. Svaki put kad ludizam zapravo postane sredstvo političkog projekta. Hvala. Moram se prima neka pitanja, znaš, pitanje se mi meni se čini, jer opisajte ako bude potrebe da odgovorim. Aha, pardon, evo ja već bježim. Čini mi se doista da taj ludizam o kom ste govorili, on je raznovrstan u principu. Iz vašeg izlaganja sam stekao utisak da bi bilo dragoceno čak jednom posvetiti samo njemu posebnu pažnju, zato što to je ogromno polje o kome se ima šta reći. Apsolutno. Kako u tom govoru raznih pokolenja, raznih grupa, raznih staraoca, to najčešće jesu to pesnici i pisci, ali ima i drugi. Tako da, ja mislim da smo svi. Da, svi. Ja recimo, u svakom slučaju, tako da moje bi bilo pitanje da li bi takvu ideju podržali. Apsolutno. Lično, dobro. Ima li pitanje drugi? Hvala, to bi bilo sve. Pozveća s upornik u Uvrijske biblioteke i
Profesor Aleksandar je profesor filozofa u Beogradu. Poštovani kolege, dragi prijatelji i rukovodioci. Da. Poštovani koleginice i kolege, dragi prijatelji i rukovodioci ovoga projekta i saučesnici na ovom putovanju i prebrzi ljudi. Ja sam stigao u 5 do 10, ali mi nisu rekli da ste vi već tako spremili i mislio sam stići ću da man dodim u računovodstvo da potpišem jedan dokument i da se popnem gore. Izvinite, molim vas, zbog toga što sam sad na kraju i zakasnio. Što je uče moj zaštitni znak, nisam ja sad sobom toliko potresen, ali mi je neprijetno, nisam želeo da dođe kasno. Ipak sam čuo vaše sjajno izlaganje i više nego zanimljivo. I takođe se slažem da su ovi ludički elementi i ova vrsta spontanosti u reakcijama jako važni ovaj za sve. Nama je u ovoj maloj biblioteci čast i zadovoljstvo da jednom ovakvom projektu možemo da budemo saučesnici, da mu doprinesemo koliko možemo i da budemo središte jedne organizacije koja se jednim delom spontano, a većim delom zapravo promišljeno od strane naših najuglednijih istraživača okupila kako bi jednom važnom pitanju 21. veka izašli u susret. Mi naravno živimo u uverenju da ćemo te probleme ovde moći da rešimo. Ali živimo u uverenju, a stepen interesovanja koji se širi oko ovoga projekta pokazuje da to nije neosnovano, da se tome može bitno doprineti. Meni, izvinite što sam opet ovako sad izbrkan i šta da radim, takav je život. Vratio sam se sa puta prekriče i se trudim idem ponovo i evo reći ćemo nekoliko reći da to ima veze sa našim projektom. Bio sam u Parizu na prvom master workshopu za građansku nauku koja je organizovala krovna organizacija univerzitetskih biblioteka sveta i Evrope Libi. Mi smo još 2 godine u tom projektu, prvu godinu smo se uspešno završili, izuzetno lepo srađujemo sa kolegama iz Zagreba i drugim kolegama iz regionalnih centara. Znači to je bilo jedan deo toga u Rotterdamu, drugi deo u Budimpešti, evo sad, dakle, najsnije će biti jedna vrsta završnog skupa tog projekta u Zagrebu, zatim će biti jedan workshop u Budimpešti i ja sam onda dogovorio sa tom istom ekipom da u oktobru bude u Beogradu, što bi nama moglo biti interesantno. Jer je ceo projekat građanske nauke na neki način vrlo blizu onome što zapravo vaši referentni izvestioci čine kada vam se terena šalju reči, kada ih na neki način primarno obrađuju, kada održavaju živu komunikaciju sa vama. Na tome unutar ovog horizonta koji je inače visoko istaknut u svim težišnim dokumentima razvoja politike Evropske unije, dakle vaše ideja i vaš projekat prirodno mesto na kome možemo objediniti i obuhvatiti ovu vrstu rada. Oto da evo najavljujem, znači, 3 lepa događaja i na taj workshop u Beogradu u prvoj polovini oktobra su svi više nego dobrodošli i pozvani, bit će, dakle, dirigovani i namenjeni onima koji će posle ta znanja moći da prenose na drugi stran. Ova centrala koja je to osnovala ima nevjerojatne iskustva, ja sam bio zaprepašten, naravno to je Evropska unija, to su druge kategorije iznose, kada mi čovjek pokazao da je odvojeno 1.200.000 evra za istraživanje, dakle, oralnih biografija država u vreme welfare state ekonomija. I to samo u jednom maloj zoni, dakle, Južne Danske. Znači, kada bi smo mi i ole prišli blizu tome sa ovakvim kapacitetom saznanja od kojih se može doći u društvima koje su imale, dakle, mnogo uzbudljivije transformacije, bar nama to tako izgleda, to bi moglo da bude zaista neka vrsta ove putanje i nešto nam može ovo doneti. A sutra ujutru sam već u avionu, idem na sajam knjiga u Podgorici, jer je naša mala biblioteka i sad moram malo da se hvalim, to je zadatak domaćin. Sad je mala nezgoda što sam ja stari izdavač, pa ova hvala ide pomalo na meni, samo me na računa, vi mi to otpišete ili da vas molim kao karakterni nedostatak po ovim godinama. Ali ova bibliotečica je u poslednjih 5 godina dobila 3 nagrade za izdavački poduhvat godine. 2 u Beogradu i 1 u Novom Sadu. I na sajmu knjige bismo prikazali da neke malih rezultata sa vrlo jasnom idejom. Nije to, ni to meni treba, ne sad da budem arogantan što to malo važava, naprotiv. Nego sa idejom da pokažemo Beogradskom univerzitetu koji objavljuje oko 500 knjiga godišnje. Da bi se mogla napraviti jedna takođe noseća platforma koja bi bila Beograd University Press i koja bi objedinivši tih 500 izdanja odjednom prikazala akademskoj zajednici na sličnim jezičnim sredinama šta to znači. I sad to traje već skoro 30 godina kako ja pokušavam ima da to objasnim i uvek se završava tako ako bih onda ja to seo da radim
to je prosto fizički nemoguće. Ali da održimo neki nivo svesti, da pokušamo da organizujemo neke mlađe ljude i onda moram sutra tamo, što ću reći, ja sam biti još malo sa vama, ovo mi je jedini office day danas, da mi ispisujem sve živo i da radim ono što nijedan profesor na svetu ne bi volio da radi, a ponekad moram. U takvoj, dakle, hitnji sam evo doleteo da podelim sa vama radost toga što se ovde dešava i da opet krajnje skromno, ljubazno s vama, nekada me pogrešno zovite, skromnost nije moja od neke vrline, niti sam čuven po tome, ali ovo je zaista skromno, više kao neku šalu. Imao sam vas posebno na umu u jednom malom intervju pre nekoliko nedelja i mislio sam, evo kad bi se čovjek tako igrao, a mislio da sam negdje na terenu. Nešto su me pitali, pa nisam umeo da se izrazim dovoljno glubo, a da ostanem akademski učitelj, i onda sam izmislio reč, glupetanje, koja bi bila jedan kalk između gluposti i lupetanja, jer nije dovoljno dakle, da bude samo glupo i da je glupost. Da morate baš tako da glupetate na sve strane da bi ta glupost dovoljno odjeknula i nekako za tu kombinaciju da glupost proširite na sve strane sam tražio jedan izraz da ne budem nekako direktor da kažem ne mogu o tome, ako nisam se izjasnim, to prosto se diskvalifikuje za ozbiljan govor, pa sam evo kandidovao jednu malu reč u ovom spisku glupetanje, i hoću da podelim to autorstvo sa vama u ovom trenutku. Znači, s jedne strane postoji neka vrsta žive duhovitosti. I mislim da je ona nekako šarmantna, da ona znači, inače, ponekad pretirano ozbiljnim i, da kažem, u toj skrupuloznosti naučnog rada suvoparnim trenucima, da ta vrsta duhovitosti kad na materijalu, u terenu i kad u nekoj vrsti žive komunikacije možete da doživite i neka druga osjećanja i neke druge vrste elemenata. Koliko puta se čovjek sad nasmeje dok se bavi sopstvenim istraživanjem, pa to retko se odnosi. A zamislite ovde da se nečim se bavite i istovremeno se stvarno pomalo smejete u sebi. I istovremeno taj smeh nije omalovažavajući smeh, nego je pre nekako s jedne strane zaista veseo i uzdižući, ali sa druge strane opominjući. Zato što ko zna koliko su sve nama danas najvažnije reči bile smešne u trenutku kada su se počele koristiti. Ko zna koliko su bile provokativne, koliko su bile dakle, na drugi način izazov. I kad kroz 100 godina neki drugi ljudi, nadam se ljudi, a ne mašine, budu se suočili sa tim fenomenima, bit će interesantno videti šta će od ovakvih dakle, pokušaja, predloga, živog života, živoga jezika. To sad ja zvuči kao ortodoksni pop, ali tako se takođe može reći jer to ima više smisla nego kad u našoj teologiji stalno ponavljate tu istu frazu. Ali dakle, živog života, živog jezika koji nas u stvari zaista čini ovde, spaja nas jednu stvarnu jezičku kongregaciju, konfederaciju, bez ikakvih političkih primesa ili želja, da time kažem ono što nisam rekao, ali dakle koji nas drži dakle, u ovoj vrsti otvorenosti do koje će nam sva je prilika ipak istorijskim tokom događaja morati biti stalo. Po toliko pre pozdravljam sve naše dragi goste danas i izvinjam se što sam prvo zakasnio 4 minuta, zatim ovak upao u sred vašeg ozbiljnog rada, onda bio na 3 kanala kao što moram ovde da budem i na posledku nisam imao ništa ni bolje ni pametnije nego da kažem, nego da se pohvalim da sam izmislio ja jednu reč. Tako da me eto upišete u neke primarne izbore, dakle tamo onako negde sa terena, na primjer. Teren, pa onda imate parokiju ovu, pa imate opštinu ovu, pa mesto zajednicu, pa selo, moje selo, filološki fakultet, nam ljubav izlazi u susret i kaže, evo jedan od viđenih meštana toga sela je smislio jednu neobičnu reč za to kako oceniti ovo vreme u kojem mi danas sve živimo. Želim vam naravno uspešan rad i molim još jedan put izvinjenje zbog ovih okolnosti u kojima sam se danas zatekao. Nadam se da ćemo to nadoknaditi druženjem u narednim prilikama i na drugim mestima i opet ovdje kod nas. I please come back na lepom srpskom rečanju. Dobro nam došli. Da, da, samo što da ovo da, pa da i treba da otvorim svoju prezentaciju i onda potrebno.
Evo ga sad je počeo. Da. Ne, treba ovaj zoom da se počne dijeliti ekran, pa da onda ga stavim na cijel ekran. Share screen, i onda ovo. I sad ga treba na cijel razlučiti. Dobro, ja ću govoriti o leksičkom inženjerstvu u dugom 19. i kratkom 20. vijeku. Ovaj naslov će se razjasniti na samom kraju izlaganja, a još nisam stavio 10 minuta na sat koji u potpunosti kontroliše moj život, tako da ja ne moraš da me kontroliše što radi Sahac. Ovo je plan mog izlaganja. Predstavit ću prvo osnovne pojmove na osnovu kojih se na osnovu kojih sam i proveo ovo istraživanje slučaja. Nakon toga govoriti o manevrima leksičkog planiranja, potom predstaviti istraživanje slučaja i govoriti o rezultatima. Ja polazim od Hobsbawmove periodizacije dugog 19. vijeka i kratkog 20. vijeka. On je naime smatrao da stoljeća ne treba dijeliti mehanički, nego na osnovu važnih događaja koji su definisali ta stoljeća. Pa nije, samo se. Aha, tu je trebalo pritisnuti, da. Sada i sad ga samo treba razvući. Znači, na osnovu događaja koje su odredili kako je izgledao taj vijek, dugi 19. vijek počinje Francuskom revolucijom, završava Prvim svjetskim ratom kada su propala tri glavna carstva u ovom dijelu Evrope, a onda dugi 20. vijek počinje Prvim svjetskim ratom i komunističkim eksperimentom, ubrzo nakon toga završava uspostavljanjem neoliberalnog poretka, koji danas već se rastače, pa možemo reći da smo poslije kratkog 20. vijeka imali ultrakratki 21. vijek. Hobsbawm je nažalost umro, pa ne možemo da ga pitati. Leksičko planiranje o kojem ovdje govorim je dio uspostavljanja standardno jezičke forme, odnosno varijeteta standardnog jezika, i tu je bitno Smakmanovo razgraničenje društveno razlikovnog, odnosno isključivog pojma standardnog jezika, gdje razdvajate oni koji su jezički kulturni od onih koji nisu, i uključivo gdje spajate govornike jedne zajednice. Sasvim su vam vjerovatno dobro poznate faze u uspostavljanju standardizacije, to ću malo i preskočiti. Kad govorimo o uspostavljanju etničkih grupa, danas se u društvenim naukama uzima konstruktivistički pristup, ovdje je citat iz Brubakera. Ja ne znam kako ovo može da se ukloni, možda da kliknem, next, ok. I jezički inženjeri u stvari se oslanjaju na određen tip autoriteta. Weber je još početkom 20. vijeka izdvojio tri tipa autoriteta, tradicionalni kakav imaju recimo religijski službenici, karizmatski političari i harizmatični političari i racionalno pravni koje imaju recimo zakon. Jezički inženjer će uvijek reći da za svoje planiranje zasnivanje na racionalno-pravnom autoritetu, u stvarnosti sva tri tipa autoriteta su prisutni. Kad govorimo o leksičkom inženjerstvu, imamo određene elite koje žele govornicima, odnosno onima koji upotrebljavaju standardno jezički varijetet ili ono što treba da bude standardno jezički varijetet, određena rješenja. I to rade tako što imaju makromanevre, znači široke narative u kojima se govori šta treba, a šta ne treba raditi, tipa ne treba koristiti strane riječi, i mikromanevre, to je kad vam kad vas ispravi učiteljica ili nastavnica, kad vas popravi lektor i tako dalje i tako dalje. Ili kad leksikograf stavi upotrebnu etiketu. U principu leksičko inženjerstvo se zasniva na leksičkom uvođenju vrlo često,
koje je ujedno leksičko ocjenjivanje. Znači, kažete, ova riječ koju sada koristimo ne valja, treba koristiti ovu drugu riječ. Ja sam smislio jednu vrlo plastičnu mjeru prihvatljivosti leksičkog uvođenja. Naime, ako uzmete procenat onih riječi koje su prihvaćene i od toga oduzmete procenat onih koje nisu prihvaćene, dobit ćete određeni broj. Nula je, taj vrlo, mjera je vrlo plastična jer ide od 100, sve je prihvaćeno, do minus 100 ništa nije prihvaćeno. Nula je neka ravnoteža novog i starog. I onda ako ste u pozitivnoj teritoriji, manevar je mahom uspješan, ako ste u negativnom, on je mahom neuspješan. To sam razradio u knjizi Lexical Layers of Identity. Ta knjiga i neke druge knjige su ovdje, možete skenirati ovaj QR kod, ako vas zanima, tu je sken te knjige ili možete mi poslati poruku elektronske pošte pa ću vam poslati na poveznicu. E sad, istraživanja slučaja, šta sam, koje sam manjere leksičkog planiranja gledao. Prvi su ovi Ilirci. I sad, nažalost, ovo je jasno kako može ovo da se ukloni, ali ovdje se ne vidi. Dobro, uglavnom ovdje je nekoliko stotina na osnovu podataka iz studije Georgea Thomasa o ovim manjerima koje su provodili Ilirci. To je prvi slučaj iz dugog 19. vijeka. Drugi slučaj je prijedlog Jovana Serije Popovića, koji je od oko 428 pari riječi. Aha, odlično, eto je to. Također iz dugog 19. vijeka, ovo je gdje sam o tome pisao ranije. Sljedeći slučaj također iz dugog 19. vijeka je anonimni prijedlog uvođenja novih riječi u časopisu Javor, iza koga je moguće da stoji također Sterija, to je taj krug ljudi manje više. Ovdje vidite primjer riječi koja je bila do tada i riječ koja se predlaže. Sljedeći slučaj iz sa kraja dugog kratkog 20. vijeka i početka ultrakratkog 21. vijeka je na osnovu Ita Langsona i Anite Petisantić, to je sam mali broj 13 riječi iz dugog 20. vijeka. I koji su rezultati? Znači, ponovo napominjem, ta mjera ide od plus 100, sve je prihvaćeno, minus 100, ništa nije prihvaćeno. Kako vidite, ovi manevri, ova prva tri iz dugog 19. vijeka su izuzetno uspješna. To ide i protiv one, mislim da je to stereotip, da kod Srba nije bilo purizma, kod Hrvata jeste, kod Srba ide kako bilo purizma u 19. vijeku, sada ga ima manje, ali ga je bilo jako mnogo i ti uspješnost purističkih zahvata Iliraca je manje više jednaka uspješnosti purističkih zahvata Jovana Serije Popovića i tog anonimnog prijedloga u Javoru. Kad pogledate u 19. u kratki 20. vijek Gladstona i Peti Stantić, vidite da je to je u stvari riječ koja je zajednička hrvatska i srpska, zamjenjuje se riječ koja je čisto hrvatska. Prije rata je bilo više tih zajedničkih riječi, prije 90. Poslije 90. nastaje određena diferencijacija u blogovima, u neformalnom jeziku malo je porastao broj tih isključivo hrvatskih riječi tipa aerodrom, zračna luka. U opštim novinama također, međutim u novinama nacionalističke orijentacije je izuzetno uspješno. E sad, cilj tih manevara je bio da se grupa, etnička grupa ujedini. Ono što je postignuto je da se ta etnička grupa razjedini. Znači, cilj manevara je, odnosno, u sasvim u suprotnošću sa rezultatom. Ja sam istraživao također iz 90. godina u bošnjačkim nastojanjima da se formira novi standard. S jedne strane ubačene su riječi iz koje su bile nestandardne, s druge strane ubačeno je nešto hrvatskih riječi da bi se stvorila ekvidistanca između hrvatske i srpske varijante. E sad, što se tiče tih ubačenih riječi koje su ranije bile nestandardne, ja sam izvršio analizu sekularnog korpusa, sekularnih novina i korpusa novina i magazina sa islamskom orijentacijom i pokazuje se prvo da je toga vrlo malo, ali da je na statistički značajan način
puno ih više u islamskom korpusu nego u ovaj opštem korpusu. I inače, ako se uzme od svih tih riječi koje su tada uvedene, koliko nalazimo po korpusima, to je opet vrlo mali procenat od ukupno tih uvedenih riječi koje sam ja zabilježio u riječniku novih riječi s kraja 90-ih, vrlo ih je malo. Znači, i ovdje imamo tu situaciju da je prvobitna namjera da se izvrši, da se stvori kohezija unutar etničke grupe, vodi u stvarnim rezultatima u njenu podjelu. E sad, zašto je to tako? Zašto su, jeli, sad da se vratimo naslovu ovoga izlaganja, od pukovnika do pokojnika, leksičko planiranje u 20. vijeku, leksički inženjeri su bili pukovnici u kratkom 20. i ultrakratkom 21. vijeku su pokojnici. Zašto je to tako da je ranije to bilo jako uspješno, a sada ne? Mislim da postoje tri osnovna razloga i time ću završiti. Prvo, danas je šira baza korisnika standardno jezičkog oblika. Ranije je broj ljudi koji su se koristili standardno jezičkom formom bio znatno manji, većini su bili nepismeni u 15. vijeku, tako da je to bio jedan uzak krug ljudi i ako imate uzak krug ljudi, onda možete da namećete određena rješenja lakše nego u širem krugu ljudi. Slabljenje autoriteta, postojali su autoriteti, romantičarski zanos i tako dalje i tako dalje, koji se onda gubio i sad se još više gubi, autoriteti padaju. I treća stvar je, tada nije bilo formiranih navika jer je standardno jezički oblik bio u nastajanju, dok već tokom 20. kratkog 20. vijeka formirane su određene navike, kad imate kod ljudi navike koje su formirane, puno ih je teže izmijeniti nego nametnuti neke navike koje ranije nisu postojale. Toliko i hvala vam na pažnji. Вопросы есть, вопросов нет. Hvala ti, Danko. Zavolat ćemo sad u Dijanu Blagoje. Zavolim Dijanu Blagoje. Što imaš? Sada bismo zamolili... sad više ne. Evo ga. Zamolili bismo Dijanu Blagojevu iz Instituta za bugarski jezik Bugarske akademije nauka u Sofiji da predstavi svoj referat. Hvala. Благодаря. Моля да ми предоставите достъп да поделя презентацията. Може да бъде, не, има вече. Вече имате възможността да... Да, можете, вече това е възможно. Ами не мога, по някаква причина. От вашия екран само може да се прикачи. Не сте ми дали достъп. А сега? Сега също. Сега имате възможността. Не, не виждам, виждам вашия екран, не моя. Вие имате права хоста. Аз виждам, че имате права хоста. Ами нещо. Не става. Не. Сега нещо беше, но... Не, не беше вашия екран. Ами съжалявам да не се бавим повече. Ще мина без презентация, може би.
няма да може да видите илюстрациите, които съм приготвила, но ще насоча вниманието ви към един речник, който е издаден през 1944 година. Той се казва Чужди думи в български език и е с автор Иван Георгиев Данчов, с псевдоним Славянов. Това е един от двамата братя Данчови, автори на популярната енциклопедия България, българска енциклопедия, както и културни дейци. Какво е интересно за този речник и защо се насочих към него? Защото това е първият опит в съвременната българска лексикография да се състави речник с забранителен, непрепоръчителен характер на словника. Тоест, това е един от речниците, в които най-ярко се проявява пористичната нагласа през междувоенния период. На практика този речник представлява едно отделно издание на едно допълнение, приложение към правописен речник на същия автор от 1938 година. Той е с подзаглавие «Излишни чуждици, които могат да се заменят с хубави български думи». Както личи от заглавието, целта на автора е да подбере такива думи, такива чужди думи, които биха могли да бъдат заменени с домашни и които той препоръчва да влязат в езиковата практика. Подобни опити за създаване на такива списъци с думи, които могат да се заменят с други, са правени в българската лексикография през 19 век. Това са списъци при текстови списъци или отделни издания, но през 20 век това е единственото издание, този речник на Славянов, е единственото издание, което се прилага такъв пористичен подход. Какво е характерно за езиковия пуризъм през междувоенния период, в неговия край, в контекста на който се създава този речник? Пуризмът тогава не придобива характер на организирано движение. Още през 20-те години на 19 век той се прелива в движение за висока езикова култура и основни радетели за чистотата на езика са представителите на интелектуалния елит – писатели, филолози, журналисти. Съществуват две противоположни нагласи. По-старата генерация филолози продължават да ратува за очистване на езика от ненужни думи, а по-новото поколение – отхвърля това като насилие над езика и защитава правото на гражданство на средства с различен произход. Характерно, че някои от политичните прояви тогава придобиват политическа и идеологическа окраска, но все пак до крайни политични действия не се стига. Този речник съдържа около 2400 думи, към които авторът посочва произход. Най-много са думите, посочени от него с произход от латински. Всъщност те не са точно латинизми, а по-скоро повечето от тях са западноевропеизми. На второ място са турцизмите, следват някои гърцизми и заемки от западноевропейски езици. Към всяка от думите той предлага пористична субституция, т.е. дума или съчетание, с което съответната чуждица би могла да се замени. Заместване с еднословни домашни съответствия, например акцидентен, случайен, генеалогия, родословие, екстракт, извлек. Интересното е обаче, че при някои думи от чужд происход предлага заместване също с думи с чужд происход. Например, кана, която е от немски, с шуле, също от немски, диалектна дума, картоф от немски с барабой, което е от румънски, или пък суфра от турски с синия, което също е от турски. Когато липсва съответна домашна дума, авторът привежда описателен израз, с който се пояснява семантиката на чуждицата, например афера, заплетена работа. Предлагат се понякога и архаизми, старинни думи или историзми за заместване на чуждици с активна употреба, например бързоход вместо куриер,
Велможа, болярин вместо магнат, друголюбие вместо алтруизъм. Възобновява някои забравени каузи от възрожденския период, като звездогадание вместо астрология, здравословие вместо хигиена. Предлага се и заместване с диалектни простонародни лексикални единици, владал вместо тапия, недородица вместо неурожай, слин вместо мазол. Интересно е, че в много от случаите се предлагат изкуствено създадени думи. Част от тях се срещат в по-ранни лексикографски източници. Например, в Богоровия френско-български речник срещаме тревник, който Славянов също предлага като заместник на хербарий. Предлага се далекоусен вместо телепатия. Срещаме го в правописния речник на Стоян Романски. Най-много са тези съвпадения с речника на чуждите думи на Стефан Младенов. Предполага се, че оттам са заимствани следните предложения: каменопис вместо литография, слънцепис вместо хелиография, старинословие вместо палеология и редица други. Авторът предлага и много други изкуствено създадени думи, които можем да предположим, че са негово дело, тъй като не ги откриваме в други лексикографски източници, нито пък в литературата и периодиката от този период. Те са интересни и от словообразователна гледна точка. Представени са както прости думи, така и сложни думи, универбати. Предлага, например, благовладичество вместо теокрация, възбуждач вместо агитатор, животознание вместо биология, самодвижник вместо автомат, северополюсен вместо арктически, човекомерие вместо антропометрия. Интересно е да проследим каква е съдбата на тези предложени от него заместители, дали те са се утвърдили или не, и коя е причината за тях. Установяваме, че при чуждици, които са архаизирани, т.е. вече днес не са в употреба, заместването е успешно, като то може да е осъществено с домашна дума. Например, аероплан е отпаднало, останало е само самолет. Знаме е заменило бандера, подкупничество е заменило взятничество. По-рядко се утвърдила чужда дума на мястото на друга, вече остаряла чужда дума. Например, компас измества бусула, картечница измества митральоза. Много от активните днес чуждици функционират успоредно с синонимни домашни съответствия, като обикновено помежду им е налице стилистична диференциация по линията книжно, неутрално, например, дескриптивен, описателен, латерален, страничен или пък разговорно-неутрално, курдисвам, нагласявам, кусур, недостатък. В много случаи обаче чуждицата запазва и до днес употребата си, т.е. предложенията, които са дадени от автора, не са успели да се наложат. Например, аудитория остава да се употребява вместо предложението от автора слушателство, слушалня. Балерина не е успяла да бъде заместена от танцовачка, числопоказател не успява да замести коефициент, плячкар не успява да замести мародер и така нататък. Установяваме и, че нито една от предложените пористични субституции под формата на диалектизъм, архаизъм, старинна дума, историзъм или изкуствено създадено образование не се е узуализирала и днес не е част от лексикалния състав. И интересното в този речник и това, което привлече вниманието ми към него, е, че той има ясно заявена пористична насоченост и единственото лексикографско пособие от този период, а и от по-късен период, в което се проявява така пористична нагласа на автора. Установяваме обаче, че желаните цели не са постигнати и това произведение не оказва съществено влияние за ограничаване на употребата на чуждици. Причината за това можем да търсим в не съвсем адекватната на езиковата ситуация стратегия, приложена от автора, който залага до голяма степен на етнографския тип пуризъм, т.е. за възраждане на остарели, на някои забравени калки, за привличане на субстандартна лексика, просторечна или диалектна като заместител на чуждици, нещо, което не е съвсем адекватно в този период, когато
Лексикалната система на езика вече е до голяма степен изградена, лексикалните норми са утвърдени, протича и продължава да е активна интелектуализация и интернационализация на речниковия състав, особено неговата терминологична система. Така че трудно би могло да се очаква, че диалектна дума, като например главуляк, би могла да замени един утвърден термин, като например стъпител. Друга причина, която прави неуспешен опита на автора да прокара своите пористични виждания, е това, че предлаганите пористични замествания се базират не толкова на научни критерии и подходи, колкото на субективен поглед и на индивидуален езиков усет, като на преден план излизат по-скоро емоционални, а не рационални мотиви. Речник обаче остава, както казах, като единствен такъв опит в българската лексикография от 20 век, остава като един паметник на състоянието на лексиката през този период и показва до голяма степен какви са били нагласите в обществото или поне на част от интелектуалния елит в обществото към заемките, към чуждиците през този период. Благодаря за вниманието. Много ви благодаря за интересен доклад и нямаме, за съжаление, време за дискусия. Аз ще помоля госпожа Симона Кременчич. Госпожа Симона, изволите. Дали ви имате презентацию? Тако е. А се види? Да, види се. Тренутек, само да малко поменьшам. Само питам, Душане, ли чуеш звук? Душане? Под njega, добро, добро. Да, окей. Okay. То се прави, видите мой PowerPoint, се слышимо. Да, да, да. Лепо поздрав сам з Института за словенски язик, Франа Рамовша, na znanstveno-raziskovalnem centru Slovenske akademije znanosti in umetnosti, ki je osrednja ustanova, ki se ukvarja s sistematičnim spremljanjem in raziskovanjem slovenskega jezika. Na inštitutu nastajajo mnogi slovarji in druga dela zbirke. Najbolj ikoničen slovar, to je nova beseda, ikoničen slovar slovenskega jezika pa je za slovenskega uporabnika še vedno Slovar slovenskega knjižnega jezika ali po domače mu rečemo SSKJ, ki je izšel v petih knjigah med 1970 in 1991. Vseboval je 93.150 gesel. Seveda po letu 91, ko je izšel zadnji del tega slovarja, se je izkazalo, da si morda vendarle želimo, oziroma je že čas za prenovitev slovarja, tako je leta 2014 izšla druga dopolnjena in deloma prenovljena izdaja slovarja slovenskega knjižnega jezika. Ta je vsebovala nekih 4000 gesel več kot prejšnji slovar. Pri čemer smo seveda besedje ne samo dopolnili, ampak tudi obstoječo leksiko malo posodobili. Od takih stvari, kot je področje mode, kjer smo naenkrat dobili balerinke, recimo, ki jih prej niso poznali, do seveda globljih sprememb, kot so besede, ki odražajo družbene in gospodarske spremembe, pomladnik, tajkun, azbestoza, recimo nove naprave, tehnologije, pripomočke, kot so airbag, blog, mlekomat, potem besede, ki odražajo spremembe v popularni in duhovni kulturi v prostem času, kot hobit, estradnik, spremembe v prehranjevanju, basmati, ekohrana, suši, seveda pa smo tudi obstoječe besedje posodobili, torej od vojaških činov, ki so zdaj drugačni, pri družbeno občutljivih besedah smo spremenili pomen ali pa smo dodali kakšen klasifikator, ki pove, da kakšna beseda ni več sprejemljiva in tako naprej. Mislim, da se je podobno dogajalo v vseh prejšnjih socialističnih narodih kot pri nas. Dodali smo pa seveda tudi besede za ženske oblike,
okrog 300 ženskih oblik, ki jih prej ni bilo v slovarju, od dojenčice, estradnice, kanclerka, mentorica in tako naprej, pa tudi spremenili smo pomene. Na Inštitutu za slovenski jezik nastaja zdaj že nova tretja izdaja slovarja slovenskega knjižnega jezika, tej rečemo ESSKJ, in gre za popolnoma nov slovar, katerega izdelujemo po najnovejših usmeritvah ter primerih domačih in tujih dobrih praks. Objavljamo ga na spletišču Fran, ki ga najverjetneje poznate, če se kaj ukvarjate s slovenskim jezikom. To je slovarski portal Fran našega inštituta, na katerem so dostopni temeljni jezikovni priročniki, ki jih je več kot 45 slovarjev, 4 korpusi, številne zbirke, odgovori, jezikovne svetovalnice. Ja, prosim. Ste želeli nekaj reči? Ne? Ok. Ta sprotni slovar prinaša novejše besede. Oziroma imamo še, se upravičujem, sprotni slovar, ki prinaša novejše besede in izhaja vsako leto kot prirastek z novimi besedami. Prirastek besedja predlagajo zlasti jezikovni uporabniki. Predvsem imamo tu noter nove besede in nekaj pa imamo tudi spremenjenih pomenov starejših besed. Zdaj, kako pridejo do nas predlogi za nove besede? Predloge za nove besede sprejemamo kot komentar pri geslih, že obstoječih geslih, ki se jih najde na Franu. Tale je slovarja novejšega besedja, piercing. Če pogledate spodaj, vidite, da imamo spodaj možnost predlaganja predloga nove besede na mestu tuje angleške besede piercing. Če pogledamo konkretno za to besedo, kakšne predloge smo dobili, tule so, upam, da se vidi, kožo, der, ubodnik, prebadanje, ukožnik, prebodek, ubodek, luknjohan in tako naprej. Tukaj že vidimo, kakšni so več ali manj zastopani vsi tipi predlogov, ki jih dobimo. To so dobesedni prevod, to bi bil recimo prebodek, potem neki okorni prevodi, poslovenjena tuja beseda, potem kakor duhovičanje, kot je tole ne bodi ga treba, ampak imamo tudi kakšne uporabne nove besede. Poglejmo še na enem primeru, recimo baby boom. Tole so predlogi, ki smo jih dobili. Kakšni predlogi so za baby boom, za slovenščino? Ali imamo dobesedni prevod, ali imamo samo v slovenščini bližji zapis, kot je recimo, ki piše baby boom, tretja od zadaj, ali nek okorni prevod, bum dojenčko, dojenčko množenje, rojenčko množba, dojenčko rast, kot sem rekla, okorni prevodi. Imamo seveda duhovičenje, tuli rast, ker dojenčki tulijo, se derejo, in imamo uporabne, potencijalne uporabne nove besede, ki so inovativne, igrive, upoštevajo ritem slovenskega jezika in se poigravajo z že obstoječimi besedami. Naprimer, dete pok, predvsem pa bi tukaj izpostavila detonacija, ki ima dete in ima besedo detonacija, ki tudi nekako odseva ta angleški boom. Torej, kadar nam uporabniki sami predlagajo, posredujejo svoje lastne predloge za nove besede, lahko to naredijo na tak način. Mi jih potem, če so nam všeč, če se nam zdijo dovolj gibki in uporabni, objavimo na naši Facebook strani. Tako kot tule, to je bilo med korono leta 20, vidite šolo tožje, se pravi, ko si želimo iti nazaj v šolo in spodaj imamo potem tudi komentarje uporabnikov. Zdaj, to je en način predlaganja novih besed, predvsem novotvorjenk v slovenščini. Drugi je na temle naslovu. Slovar, komentar, ZRC, SAZU, kjer jih mi potem dobimo in pregledamo. Recimo v tem tednu smo dobili en predlog
Kremeniti, ne vem, če poznate pesem Slovenci Kremeniti, le stopimo v korak, da osvobodimo svoj domači prag. To je iz časov druge svetovne vojne in je zdaj že malo pozabljena, ali pa seveda lepa beseda. Tako meni tudi uporabnik, ki pravi, jaz pa mislim, da morate tudi v nov slovar dodati to besedo. Prej ali slej, verjetno bomo. In potem imamo spet tako, kako smo imeli prej, neke duhovičenja, kot je tole. Ker smo pač javna ustanova, vedno se bo našel kdo, ki se mu bo zdelo zabavno, da bo poslal kaj neuporabnega k nam. Zdaj, tisti predlogi, ki pa so uporabni, jih pa pri nas zbiramo, delamo en takle seznam, kot ga vidite tule. Če pogledate drugi zgled od spodaj, kjer piše, kakšne 3 tedne nazaj sem klical na inštitut, ker sem želel predlagati novo besedo za vse SKJ, kaj je zdaj? Seveda uporabniki ne vejo, kako te stvari delujejo, zato imamo en tak generični odgovor tudi pripravljen, kjer jim pojasnimo, da kadar želite predlagati popravek za besedi, ki je že v slovarju, bomo mi to poslali v ustrezni sekciji pri nas na inštitutu. Kadar predlagate čisto novo besedo, jo bomo morda dodali na naš seznam novotvorjenk. Take nove besede, kot jih imamo tule, recimo na tem seznamu čisto zadnjih predlogov, ki smo jih dobili, so recimo lahko, nekatere so za že obstoječe besede, ki jih lahko dodamo v sprotni slovar, kot je recimo jamariti, imamo tule, to bi je raziskovati jame, pa imamo ujemek, to bi bil angleški match, to že obstaja, imamo pa tudi čiste neologizme, kot je kunčitev. Kunec je kunič in tule uporabnik pravi, kunčitev je kotitev kuncev, pri kravi porodu pravimo telitev, pri svinji prasitev, pri kobili žrbitev, zato bi bilo primerno, da kunka, to je samica kunca, kunči. V redu. Imamo tudi žepnik, ki pravi uporabnik, berem in poslušam, da besedna zveza pametni telefon ni v redu. Predlagam, da za telefon, ki je računalnik, ki ga nosimo v žepu, uporabljamo odslej besedo žepnik. Nadalje lahko novotvorjenke pri nas uporabniki predlagajo tudi na spletni strani Beseda leta. Lani smo že na tem mestu govorili o tem, kako v Sloveniji izbiramo besedo leta. Del izbora za besedo leta je tudi izbor neologizma leta. Tole je en seznam, izbor iz letošnjega leta. Vidite, da so tu zelo raznorodne besede, od ptička, ki bi mu uporabnik dal ime čivček, izduhniti za ghosting, beseda, ki je nova in se veliko uporablja. Minusar je tisti, ki na omrežjih pritisne minus, se pravi downvote, in je minusar in nimate blage veze, je napisal tule uporabnik. Vse to smo shranili tudi sami. Iz tega seznama potem malo populistično izberemo tudi novotvorjenko leta. V lanskem letu je bila to strojetvor, to bi bila stvaritev umetne inteligence. Bomo videli, če se bo prijela. Hvala lepa za pozornost. Hvala veliko, koleginice Klemenčić. Zamolit ću prisutne ako neko želi da upita nešto. Dosta reči zanimljivih je bilo. Da li neko koji učestvuje na Zoom konferenciji želi da postavi neko pitanje? Ne vidim. Dobro, zahvaljujem se srdačno na sjajnom izlaganju i sada imamo pitanje da li ćemo moći da čujemo Dušana Pražderskog, to je profesor iz Univerziteta u Gdańsku. Napisao nam je na četu da ima probleme sa zvukom. Mi smatramo i mislimo da je kod njega problem. Ali... Dušane, da li nas čuješ? Da, ne čuješ, da smo prvo napisali. Ajde. Ajde, Bog vani, Bog. Aha, počuje. Bog vani, Bog.
Znači, ja ću da najavim baš posna ospe, o čemu će, ni to što je znači, da tako je se bavi sa šobima, u principu i postoje taj kako ti neki se čave za tako što je koji sistem integracije koji podlazi upravo te organizacije u kojoj ono niče uopće, to je u principu. Ti trebao da bude reč, ali ne znamo da li će Dušan da se sad stavlja, tako je već, ali ja s vami bih koristio da hvala da ovom minutu je kako možete. Prijatelj s ovom polnu čaj, izvolite tušku čašće, imamo iduđenu pauzu, mogu da kažem to, jel je isprisao to. Da, da, on treba da u stvari izađe, pa da uđe, onda će mu iskočiti ono da odobri da Zoom može da pristupi. Jednostavno ima više izvora, onda su mu podešeni na pogrešne izvore, da. Strelicom, pored, ova strelica pored mikrofona, da, da. Praktično bira, a sad... Eto, mi nećemo ga da mi. Da, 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 nema, u stvari, da, on je potpuno. Da, nema pristupne mikrofonu ni zvučnici. Mi se činio sve što si mogao. Sad hoćemo da se snađe. To ne znam. Inače, inače, ja sam u početku mislio da se radi o Arturu Stempleskom, jer on izgleda, već znaš Artura Stempleskom? Nije, ovo je došlo, da. Ovaj, znaš Artura? Da, da, da. On je u Istanbulu, majke, u Polsku, tako da je ovo je Možemo mi da bankom... Ali on sada tako da ide Magdalena, pa da onda... Ajde, reci s tim da mi to je. Pani Magdo, či sluši nas, Pani? Tak, tak, dzień dobry, słyszę, słyszę. Mam A nadzieję, czy, że... mogła, czy miałbym taką nieśmiałą prośbę, czy pani by mogła teraz występować, bo... No słyszę, że jest problem. Jakiś problem u profesora no, Paździerskiego. No, no. Dobrze, nie ma problemu. Dobra, to ja teraz, zaraz, to ja umożliwię, żeby pani mogła podzielić tak, się Tak, tak, bo ekranem. Chciałabym właśnie udostępnić. Tak, tak, tak. Zaraz, zaraz. Dobra. No teraz już może. Dobrze, to już próbuję. Czy widać? Widać, widać, tak. O, super, bardzo dziękuję. Takie wielkie. Dobrze. Może większe. A, więc nie, ona, ona. Tylko na całą szerokość ekranu, jakby mogła pani rozciągnąć, żeby było lepiej widać. Teraz? Jeszcze nie. Znaczy na całą szerokość ekranu, jakby można było. No, zrobiłam pokaz slajdu. Nie wiem, co tu jeszcze F5. Mogę. Można nacisnąć F5. F5. Tak. Dobrze. To już. No nie, tutaj nie wiem dlaczego, ale nie rozciąga się. Ale dobrze, to można tak, nie ma sprawy. Tak, no, może i tak o ostatni. Może, można, może. Tak, proszę bardzo. Dobra. Hvala vam puno, dobar dan svima, nadam se, pa izvinjavam se ako se ne vidi dobro. Ne znam što da radim ovdje, da se to na neki drugi način vidi bolje. Dobar dan svima, još jednom onda, ja sam danas htjela predstaviti temu Eurolekt i službeni jezici Europske unije, slučaj polskoga i hrvatskoga jezika. A što se tiče današnjih službenih jezika Europske unije, imamo ih 24. Ovdje sam navela koji su to jezici, neću ih sad čitati, možete vidjeti, ako nadam se da se ipak vidi nešto.
Tako da baš ono jezike o kojim sam danas htjela govoriti to su hrvatski i polski. Polski je u strukturama Europske unije od 2004. godine, hrvatski od 2013. godine. Htjela sam reći samo da baš ono službeni jezici Eurolex su dosta povezani, tako da možemo govoriti o tome da jedno bez drugoga ne može. To tako to sam htjela reći. Zbog toga sam i navela ovdje te ostale jezike kao da vidimo koliko u stvari ih ima. Što je to u stvari Eurolekt? Eurolekt je to novi europski funkcionalni stil jezika koji se koristi u kontekstu Unije. To je kao stil učinak komunikacije koja se odvaja preko prevoditelja. A sad sam se sjetila zašto možda to se toliko loše vidi. Samo da ja nešto tu napravim. Samo se izvinjavam još jednom. Da li je sad bolje? Ne, isto je. Pa isto. E, nije onda isto ništa. Je. Onda ništa, mislila sam da možda sam nešto. Dobro. Samo da ja još nešto uključim. Pa izvinjavam se na onim poteškoćama. Tu definiciju koju navodim je to definicija Uncije Biel, to je profesorica iz Varšave koja se bavi Eurolektom u polskom jeziku, vodi projekat Polish Eurolekt. Znači, oni istražuju što je u stvari Eurolekt, zašto se ga tako koristi i odakle se on pojavio. U Europskoj uniji imamo 24 Eurolekta, jer svaki službeni jezik i smatra, pa stvara svoj Eurolekt. Nije to tako da možemo sad reći da Eurolekt je to neki, da to je neki nadjezik, da to je neki zajednički jezik Europske unije, jer nije, iako imamo tamo puno riječi, puno konstrukcija koje su iste u svim tim jezicima, ali temelj tih Eurolekta je ipak su to oni jezici koji su nacionalni jezici koji se služe u europskoj koji se koriste u Europskoj uniji. Prvi put pojam Eurolekta se pojavio 1999. godine kod Rogera Goffina. I to on se naslanja na pojam sociolekt. Može se i koristiti eurožargon, ali baš u Polskoj to nije toliko popularno zbog toga da žargon ponekad se smatra da on nije neutralan, da on ipak ima neki negativan dojam. I to pa danas se više koristi eurolekt zbog toga da je to širi pojam, na neki način bolje prihvatljiv. U Hrvatskoj je nešto drugačije, tamo se više možemo sresti sa pojmom eurožargon ipak. Eurolekt funkcionira na granici triju specijalistička jezika. Imamo ovdje administrativni, pravni i jezik međunarodnih odnosa. To u stvari, to su ta područja u kojim funkcionira Europska unija. Znamo da tamo ima i neke druge teme, ali u stvari Europska unija, ona određuje zakone, ona određuje neki administrativni rad i međunarodne odnose, tako da te riječi koje potječu iz tih područja su najčešće u tim Eurolektu. Ovdje sam htjela pokazati ta dva projekta koje sam našla, koje se na neki način bave Eurolektom u Poljskoj i u Hrvatskoj. Imamo Eurolekt Eurožargon u Poljskoj, ali znanstveni projekt se zove The Polish Eurolekt. To je znanstveni projekat koji je vodila baš Lucia Biel, mislim da to je na Varšavskom sveučilištu. A ovdje pa i on stvarno istražuje što je Eurolekt,
kakve su karakteristike tog sociolekta, eurolekta, zašto mi danas ipak jako puno se susrećemo s tim eurolektom, jer svaki građanin Europske unije u svakoj svojoj zemlji se s njim susreće. Eurožargon to je edukativni projekt za studente, učenike i učitelje u Hrvatskoj. To je u stvari neki riječnik europskih pojmova koje možemo naći pa je dostupni javnosti preko stranice, internetske stranice, i možemo tamo pogledati što označuju neki pojmovi. Kakve su karakteristike Eurolekta? Pa to je formalan i služben stil. Znamo da Europska unija, to što sam već rekla, ona se najčešće bavi samo ono pravnim stvarima, tako možemo reći. I taj stil i ti tekstovi koji su u Eurolektu navedeni, oni su baš ono jako formalni, službeni. Upotrebljava se u tim tekstovima preduge rečenice. Napisala sam preduge jer stvarno one, pa u tom projektu Eurolekt je su navode da baš rečenica koja se pojavljuje u tim europskim tekstovima je 30% duža nego rečenice, na primjer, u polskim zakonima, pisanim na polskom jeziku od početka do kraja. Jer problem Eurolekta je takav da mi znamo u stvari kakva je praksa Europske unije, pa i znamo kakva je teorija. Da teorija je takva da svaki jezik mora imati sve zapisano na svojem jeziku i da se pravo stvara na svim jezicima. Nažalost nije tako. Znamo da najčešće sve se stvara u parlamentu i tim svim ustanovama Europske unije na engleskom ili francuskom jeziku kao na radnim jezicima Europske unije, a poslije se to prevodi, i problem Eurolekta nastaje na tom, u tom trenutku kad je to prevođenje. Zbog toga tamo u toj definiciji na početku bilo je napisano da to se odvaja ta komunikacija preko prevoditelja, da to u stvari je komunikacija prevoditelja. Tako da baš je to je problem, jer ponekad nema u ono pravnim jeziku europskih zemalja nekih termina koje treba navesti, koje treba napisati, koje treba baš stvoriti. I to je baš ono što je problem Eurolekta, da imamo puno neologizama, i to baš terminoloških neologizama, koje su kao hibridi. Hibridi iz francuskog i engleskog jezika. Ovdje pa navodimo fosilizaciju kao da vidimo semantički i sintaktički klišej u tim tekstovima, i zbog toga pa one su, pa nisu razumljive, nisu toliko prihvatljive za građane Europske unije. Česta uporaba kratica, to je isto problem, jer u tekstovima samo se navodi neke nazive ustanova europskih, pa se ne govori o tome što u stvari označuju te kratice, jer to ponekad je problem, jer imamo previše tih svih institucija tamo, tako da ne znamo na kraju kao obični građani Europske unije što to u stvari znači. Htjela sam još reći o tome da zbog toga da stvarno Eurolekt nije toliko prihvatljiv javnosti, uvelo se prošle godine normu ISU koja se tiče jezika. Mislim da to je baš nešto, a s jedne strane zanimljivo, s druge strane čudno, da se može jezik na neki način normirati kroz taj sistem ISO, ali ipak Europska unija je to napravila zbog toga da pojednostavni svoj jezik, baš taj Eurolekt. I to su svi tekstovi koji bi trebali biti objavljeni na nekim službenim stranicama Europske unije, ali nisu to oni tekstovi koji su baš zakoni. To sve odluke, odredbe, pravilnike Europske unije koje vidimo na Eurolexu, na tom portalu Europske unije gdje možemo naći sve zakone koje se proizvodi u Europskoj uniji, tamo nećemo naći tog pojednostavljivanja, samo to se odvaja na nekim drugim službenim stranicama Europske unije, a svaki građanin Europske unije se susreće s tim Eurolektom samo, na primjer, kad, ne znam,
učestvuje u nekom projektu Europske unije. Tamo vidimo puno tih izraza, puno tih riječi koje su pa ne do kraja razumljive, ne do kraja prihvatljive, ne do kraja prirodne na tim našim nacionalnim jezicima. Možda nije to toliki problem hrvatskog jezika jer on je kraći u Europskoj uniji, a poljski jezik je ono, pa ove godine imamo 20 godina od ulaska Poljske u Europsku uniju, tako da baš vidimo i primjećujemo to stvarno u Poljskoj da dosta je to problematično jer mi ne koristimo tih riječi tako u svakodnevnom životu, samo u kontekstu, to pravo je u toj definiciji je napisano, da stvarno samo u tom kontekstu kad govorimo o Europskoj uniji. Ne znam da li to, ta norma će to nekako promijeniti, jer smatra se da Eurolekt to je neki alat Europske unije koji je uveden da se na neki način normira jezike u Europskoj uniji i na neki način se uvjetuje na to kako javnost pristupa Europskoj uniji, pristupa pravo Europske unije i tako dalje. Tako da ne znam da li se mogu ja složiti s time da li stvarno je to tako namjerno napravljeno ili baš to je problem da imamo puno jezika, da imamo to prevođenje u pitanju. Ne znam što bi bilo bolje, da li, na primjer, engleski jezik postane službeni jezik Europske unije, ali mislim da tada ne bi to bilo još, ba bilo bi to još, mislim, manje prihvatljivo običnim građanima. Hvala puno na pažnji. Hvala, koleginice. To je doista pitanje koje se tiče mnogih u Evropi. Čini mi se da u Srbiji lingvisti, makar koliko ja znam, nisu obraćali pažnju na te aspekte, ali u svakom slučaju, naravno, članice su veoma zainteresovane za to. Zahvaljujem vam se na izlaganju i zamolit ću Dušana, da li se sada čujemo? Ne znam. Čujemo te. Hvala. Hvala. Dobro. Izvolim. Ja pauzi. 2 časa ovaj nastupam, tako da imam nekih 10 minuta samo. Idealno. Magda, isključite molim vas vašu... Pa, želim to napraviti, samo sam se malo izgubila sad. Dobro, evo, sad ću vam... Ako možete vi, pa me isključite, ako vas mogu vas zamoliti. Može. Hvala. Dobro, izvoli, Dušane, ili imaš prezentaciju? Ili ne? Ne, ne. Prezentacija to je kratka, možda se kaže da je to neka vrsta referisanja. Namisti tako ekran da ti ne vidimo samo od usta, malo, da te vidimo malo krupnije. Pošto ja sam s tabletom. Odlično, tako. E, sad je već bolje. Izvolim. Bolje, to zato što držim. E, sad ti vidimo džepove, sad si ga pretirao. Ne, čekaj. Ne znam, Danko očekivao, dobro, u redu, Danko očekivao da ćeš puti u kašupskoj nošnji. Da, ne, pa kašupsku nošnju sam ti poslao, Danko, poštom, tako da ćemo se vidjeti sledeći put. Daži, ajde. Tvoj broj. Dobro. Pa, savjet za kašupski jezik je osnovan, no, mislim, naslov ne znam da li je pročitan uopšte. Pročitaj naslov. Dakle, da, rad Saveta za kašupski jezik na stvaranju nove kašupske terminologije, ali i leksike i različitih drugih reči. Već je ranije rečeno da je kašupski jezik jezik u nastajanju i pre svega se zasnivao pre toga na narodnom jeziku i u književnosti naravno je postojala određena scena književna je uvek postojala Kašuba, ali je 2006. godine osnovan Savet za kašupski jezik na osnovu strategije zaštite i razvoja kašupskog jezika i kulture. A ta strategija je inspirisana poljskim zakonom o nacionalnim i etničkim manjinama i regionalnom jeziku iz 2005. godine. Dakle, ona je na neki način bila tako taj neki
inicijalni element koji je doveo do stvaranja kašubskog jezika, do stvaranja Saveta za kašubski jezik. Savet za kašubski jezik ima jako puno zadataka, međutim ja bih izdvojio dva zadatka koja su vezana za ovu temu. To je peta tačka u kojoj se govori o rešavanju jezičkih nedoumica koje se tiču leksike, gramatike, izgovora, pravopisa, interpunkcije i stila, kao i traženje rešenja u oblasti korišćenja kašubskog jezika u različitim oblastima nauke i tehnike, a posebno u okviru novih disciplina. Dakle, tu bi se moglo reći da se to tiče terminologije pre svega. I sedma tačka koja govori o oceni naziva i njihovih gramatičkih pravopisnih oblika koji se predlažu za novu robu i usluge. Dakle, sve te razne novotarije koje se pojavljuju u poslednje vreme, Savet za kašubski jezik pokušava na neki način da postigne i da odgovori na različite jezičke izazove u tim oblastima. Savet čine članovi akademske zajednice, dakle, predavači koji se bave kašubskim jezikom, uglavnom iz Gdanjska, ali ne samo iz Gdanjska, nego iz Vojvodstva Pomorjanskog, a takođe i nastavnici kašubskog jezika koji su vezani za književnu scenu, književnici poneki i tako dalje. I sad ukratko, delovanje Saveta za kašubski jezik u toj oblasti je u stvari, on objavljuje svoje rezultate uz pomoć savetodavnih odluka koje se objavljuju na stranicama biltena Saveta za kašubski jezik i internet stranici Saveta. Koga zanima, mogu mu tu stranu kasnije dati. Generalno, u prvoj dekadi svog rada Savet za kašubski jezik je najviše se posvećivao izradi nove terminologije. I tada je veliki broj, znači od 2006. do 2016. godine, i tada je objavio najveći broj savetodavnih odluka koje obuhvataju terminološku problematiku i problematiku novih reči. Tada je objavljena 41 odluka i te odluke su često u nastavcima, u pojedinim brojevima objavljivani. Dakle, obuhvataju bukvalno male rečnike terminološke i male rečnike određenih ne samo termina, nego i, na primer, iz oblasti onomastike i tako dalje. Dok u periodu 2017-2023. je objavljeno mnogo manje još već tih odluka tog tipa, što znači da je u suštini potreba bila manja, da su se već određene oblasti, određene praznine ispunile i da više nije bilo potrebno da se stvaraju nove reči. Mislim, treba reći da se ne radi o stvaranju doslovno novih reči, nego najčešće adaptiranju reči različitog tipa. Pošto je poljski i kašubski jezik dosta srodni, dakle, često su to reči koje su već adaptirane u poljskom jeziku i koje su različitog porekla i u poljskom jeziku, ali naravno postoje određeni broj reči, to ne mali, koji već postoje u kašubskom jeziku, ali je na savetu da se opredeli za najispravniji oblik. Dakle, ne bi se moglo reći da je to samo stvaranje od nule, nego je vrlo često adaptiranje, davanje mišljenja o tome koji su najispravniji oblici i tako dalje. Kojom se problematikom bavio Savet za kašubski jezik? To je samo izbor jedan, pošto toga je bilo dosta. Na primer, medijskom problematikom, problematikom povezano sa ganjem životinja, opremanje stana i kuće, religijska i običajna leksika, leksika vezana za narodnu medicinu, geodezijska, kartografska, istorijska, filmska, muzička, pozorišna, povezana sa internetom, sa oblačenjem i modom, geografska, biološka i administrativna. I one su sve objavljivane, znači leksika iz tih oblasti objavljivane u tom spomenutom biltenu. Naravno, treba reći da su sve to predlozi, da to nije neka, da u suštini Savet za kašubski jezik nema neku moć da nameće,
ali znam pouzdano da, da sve osobe kojima je ta leksika potrebna, oni koriste te savetodavne odluke i na neki način koriste materijal iz biltena kao normativ. I postoje još i drugi načini na koje Savet za kašubski jezik utiče na stvaranje nove leksike. Naime, inicira nastajanje rečnika specijalističkih, na primjer, nastao je rečnik fiziografskih termina, stvara se rečnik književnih termina za, za školu, pošto je naravno velika, velika je potražnja terminologije u osnovnim i srednjim školama, se kašubski jezik uči. Tako da treba reći da je, da je to delovanje dosta široko i rekao bih da je, da je aktivnosti jako puno. I na kraju nekoliko reći o metodologiji rada, dakle kako se, kako dolazi do tih novih reči. Naime, neki stručnjak iz te određene oblasti koji zna ujedno i kašubski jezik predlaže listu reči, a članovi Saveta za kašubski jezik detaljno doslovno jednu po jednu reč analiziraju iz ugla iskustva sopstveno, konsultuju odgovarajuću literaturu, a u slučaju problematičnih reči dolazi do glasanja. I kasnije su ti predlozi naravno objavljivani u biltenu. Eto, toliko. Hvala Dušane. I hvala ti na učešću, ipak smo rešili pa sa zvukom. Da li neko želi Dušanu Pažljevskom da postavi neko pitanje vezano za savet? Da li savet sam prati ovaj uspešnost svoga rada ili se ne bavi nikakvom aktivnošću tog tipa? Savet funkcioniše pri nevladine organizacije, ali ta nevladina organizacija je priznata od strane Poljske države, mislim ne možda zvanično, ali kao partner u saradnji. Dakle, podnosi izveštaje jednom u dve godine tom skupštinskom telu, da tako kažem, znači telo skupštine te organizacije. Organizacija se zove Kašubsko-Pomorijanski savez. I to je najveća organizacija koja okuplja Kašube. Ima filijale u svim mestima na Pomorju, ali i izvan Pomorja, u Varšavi, u inostranstvu i tako dalje. I uglavnom, znači, rukovodstvo te organizacije proverava rad. Mada treba reći da su najstručnije osobe u samom savetu, jako je teško da kažemo da neko stručniji proveri rad Saveta za kašubski jezik. Rekao bih, dobra organizacija. Naprimer, čini mi se da takva organizacija ne postoji u svim zemljama slovenskim. Da na taj način se, da kažemo, dosta praktično se brine o jeziku. Da, dobro, hvala. Hvala Dušane. I sada ćemo da zamolimo sledećeg izlagača, koji je sa Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, 365 jezičkih crtica i kusur jezičnih ideologija, kritička analiza diskursa jezičkog savjetnika Violete Babić. Izvolite, gospodine Anđele Starčeviću. Vidimo ceo ekran, izvolite. E, dobro, ima i zvuka, valjda. Ovako, dobar dan svima, lijep pozdrav, ime čujete i vidite, i vidite prezentaciju. Čujemo, vidimo, sve idealno. Prezentacija je tu, jel? Jeste. Ok, evo, dobar dan, da sad ne duljimo, ali sve je dosta kratko, samo ću da se stavim da pogledam na sat. Ok, evo, dakle, ja ću se baviti jezičnim savjetnikom Violete Babić. To je, ako mi nekom samo može reći, ili to poznata autorica kod vas? U Srbiji? Ne, nije. Ne, nije poznata. Nije, ok, dobro. Uzmano, mislim, oni se hvale ovoga na, mislim, i na web stranici da je to dosta popularna knjiga tih 365 jezičkih crtica. To ima čak tri ovoga dijela, to je oko, znači, tako, više od 1000 savjeta. U svom slučaju, ja sam pogledao tu prvu knjigu. Dakle, kao što i sam naslov kaže, bavim se kritičkom analizom diskursa tog jezičnog savjetnika, autorice Violete Babić. Sekunda, opa, ok, znači to je taj korpus.
Knjiga je 2016. izdao je Kreativni centar iz Beograda, ovo je sad već treće izdanje, jel? To je znači bilo je sve vjerojatno i rasprodano i tako dalje. Teorijski okvir za ovu analizu mi je kritička lingvistika, kritički pristup jezičnom planiranju unutar kritičke lingvistike, kritička analiza diskursa koja se bavi analizom ideologija, a naravno u ovom slučaju radi se većinom o analizi jezičnih ideologija, koje su onda povezane i naravno kao nekakav indeks, simbol izvan jezičnih ideologija, i literatura o lingvističkom aktivizmu, dakle aktivizmu koji rade lingvisti. Što je kritička analiza diskursa? Pa možda samo da naglasimo da kritička analiza diskursa promatra jezik kao instrument moći i kao sredstvo postizanja održavanja dominacije pojedinih društvenih skupina, a cilj kritičke analize diskursa, cilj tog otvoreno političkog pristupa u lingvistici je osvijestiti i emancipirati prosječne govornike. Što su jezične ideologije? Samo kratko, društveno-kulturološki i povijesno uvjetovane predodžbe i percepcije o jeziku i komunikaciji. To su dakle naše ideje o jeziku i onda često neosvještene, često se uzimaju zdravo za gotovo, uzimaju se zdravo, kao zdravo razumske, a zapravo su samo jedan moguć politički pogled na jezik. Jo? Zašto lingvistički aktivizam? Pa zato što, samo da vas pustim, lingvistički aktivizam zato što, kao što kaže Miller je 98. u vremenu u kojem diskriminacija po rasi, boji kože, religiji i rodu nije javno prihvatljiva, zadnji bastion otvorene društvene diskriminacije i dalje će biti jezična upotreba. Dakle, tamo gdje se, naime, u takozvanom pristojnom društvu, više ne možete ponižavati nekoga po ovim svim kategorijama koje su tu navedene, ali što se tiče jezika, jel, to sve, tu su, i dalje sve prolazi, i dalje se mogu stigmatizirati društvene skupine, čak po ovim kategorijama koje jesu gore navedene, jel, rasa, boja kože, religija, rod i tako dalje, ali se to onda radi prikriveno putem jezika. Kaže se, tvoj jezik ne valja, to kako ti govoriš, to je nelogično, to je potpuno nepravilno, ti ne bi smjela govoriti u javnom disku, u javnom prostoru. Ja. Ovaj rad se nastavlja također na moj samostalni rad s kolegama, koje smo recimo objavili u knjizi Jezik koje je svejedno, ja sam prvi autor, Starčević, tu su i su autori Mate Kapović i Dalibor Kasarić, također sa Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Knjiga je objavljena 2019. godine, izdavač je Sandorf i sada je pristupna, odnosno sada je već neko vrijeme, već duže vrijeme je dostupna i u otvorenom pristupu, tako da u smislu online, dakle ako nekog zanima možete im poslati mail ili jednostavno googlate Jezik koje je svejedno PDF i naći ćete taj PDF u otvorenom pristupu. U ovom izlaganju sam za ovo izlaganje, za ovaj rad sam smislio novi termin umjesto jezičnog savjeta, znači obično se govori da su to jezični savjeti. Ali s druge strane, ovaj, znamo da jezični savjeti zapravo, mislim, jezični savjet zvuči kao nešto pozitivno. Ja smatram da ovi jezični savjeti kakvi se nalaze u javnom diskursu, javnom prostoru oko nas, pa i u Hrvatskoj, Srbiji i uopće, možemo reći, u cijeloj Europi, su zapravo negativne pojave, protiv toga se treba boriti, to je moj stav. I zapravo umjesto jezičnog savjeta koristim termin jezični stigmem. Dakle, jedinica stigmatizacije, odnosno jezični stigmem, to je po uzoru na fonem, morfem, grafem, pa isto tako stigmem, a za sad ga definiram kao primjer jezičnog ili multimodalnog diskursa koji predstavlja pokušaj stigmatizacije i delegitimacije nekog jezičnog elementa. Jel? Dakle, jezični savjeti zapravo su jezični stigmemi, to su pokušaj stigmatizacije i delegitimacije pojedinih elemenata u jeziku. Evo, rezultata, samo kratko da pobrojim. Dakle, ideologija standardnog jezika, ideologija monoglosije, ideologija monokodije, monostilije, monosemonimije, izvornog jezika, monoverbije, monosemografije, antiredundancije, lažne analogije i tako dalje. Možda ukratko, ideologija standardnog jezika, to je ideja da je standardni dijalekt upravo najbolji oblik jezika. On je osnovna motivacija za pisanje ovakvog priručnika, a isto tako vidimo i po naslovu, već naslov je 365 jezičkih crtica za sve oni koji želi da govore i pišu pravilno. Jer već se vidi u samom naslovu da jedino standard je pravilna komunikacija pod navodnicima, a ostalo je naravno nepravilno, ne standard je naravno nepravilno. Ne gleda se kao neko bogatstvo jezično, nego to je nešto nepravilno. Ideologija monoglosije, dakle samo jedan jezik se treba koristiti u jednom trenutku, tu se jako bori protiv anglizama. Monokodija, odnosno ideologija jednog koda, a to je ideologija po kojoj
standard treba koristiti ne samo u službenim situacijama, nego navodno ga treba koristiti uvijek zapravo, zato što u toj knjizi, knjige napisane u obliku kratkih savjeta, često se tu izmišljaju nekakve svakodnevne situacije i cijelo vrijeme se zapravo pod navodnicima ispravlja, stigmatizira svakodnevna upotreba, dakle tu se provodi ispravljanje u svakodnevnom jeziku, uopće nema potrebe, odnosno nije jasno zašto bi sada ljudi u privatnim situacijama govorili standardom, osim ako nismo osvijestili da je to zapravo ideologija monokodije, ideologija stalne upotrebe standarda. Dakle, samo standard u svim domenama, dakle, ne razlikuje se više privatno, formalno, poluprivatno, javno itd. Ideologija monostil je, dakle, pitanje sa li zamjenjuje se sa pitanjem sa li. Dakle, monostilija je ideologija po kojoj je samo jedan stil prihvatljiva, to je naravno formalni stil standarda. Monosemonimija, ideologija po kojoj između jednog, znači po kojoj se jedno značenje treba izražavati samo jednim oblikom. Dakle, evo, znači imamo roza, rozde, je li za ružičasto, i sad roza navodno ne valja, nego treba biti roze. Dakle, samo jedan oblik za to značenje, ne može biti sa dva oblika, to onda je navodno neki kaos će se valjda tu stvoriti i tako. A tu je u istom primjeru se vidi ideologija izvornog jezika, jer u francuskom je kao roz, pa onda bi trebalo biti tako roza, ne roza, s tim a na kraju, dakle imamo i tu ideologiju izvornog jezika. Postoji suprotna ideologija ciljnog jezika i tako, jel, kad se adaptiraju elementi i to. Ideologija monoverbije, dakle, ideologija po kojoj je bolje da su izrazi, osnovno da ako imamo konkurentske oblike, bolje da je to jedna riječ, monoverbija, jel? Dakle, svetlo roza, trebalo bi biti svetlo roze, jel? Dakle, bolje da je jedna riječ. Ideologija monosemografije, ideologija po kojoj se jedno značenje treba pisati na jedan način. Dakle, božićni u redu, ali ipak treba pisati malim slovom, to božićni, jel? Znači, samo jedan oblik u grafičkom, na grafičkoj nivou. Ideologija antiredundancije, dakle ne treba više puta izražavati isto značenje, iz razloga što treba postati zato što ili zato je, osnovno, zato što ili jer, ne zato jer, to se isto napada, sad ne znam, više nisam siguran da se tu napada, ali se napada u samom slučaju u hrvatskom preskriptivizmu, taj zato jer, na primjer. Ideologija lažne analogije, dakle morate reći prvi put, ne po prvi put, iako se može reći po drugi put, po treći put, ali to je lažna analogija, pa onda treba biti samo puni, navodno je to lažna analogija, ali znamo da je ideja o lažnoj ideologiji zapravo ideologija, u smislu da vi zabranjujete nekom analoške oblike, evo, to je isto jedna česta neosvještena ideologija. To su rezultati koji se tiču ideologija. A što se tiče strategija, imamo svašta tu. Impersonalizaciju, skriva se autorična agentivnost u promociji stigmatizacije, dakle, treba ovako, treba onako, mislim se kaže, ja želim da ti govoriš i pišeš tako. Stereotipizacija, naravno, nestandardni govornici ne mare za jezik, ne čitaju, imaju slabo obrazovanje, ne prihvaćaju opravdanu kritiku itd. Tu se vidi poveznica društvenog konzervativizma i jezične stigmatizacije, svašta se tu, tako, apelira se na neke navodno tradicionalne vrijednosti, gdje vidimo opet da je stigmatizacija izraz desnog konzervativnog pogleda u jeziku. Promocija ispravljanja se također može gledati kao promocija jezičnog i društvenog konflikta, dakle promovira se konflikt i na jezičnoj i na društvenoj razini. Nestandardni govornici prikazuju se recimo kao zlostavljači, što ti je skrivilo to malo li, kod onih koji izbacuju li u pitanjima, što ti je skrivilo to malo li, sad nešto, tu se neka navodno agresija vrši prema jadnom tom elementu, polupersonificiranom li. Strategija ideološke projekcije, prikaz te čestice kao žrtve, prikaz nestandardne proizvodnje kao izvora legitimne frustracije, negativne emocije, dakle, smatra se u tom priručniku da je legitimno kad neko govori nestandardno, da to kod nas izazove frustraciju, negativnu emociju, i pogotovo strategija prividne deskriptivnosti, jel, sve se kaže ovako se kaže, kaže se ovako, jel, navodno se tu nešto opisuje, a zapravo se propisuje. Koje su društvene posljedice štetnih ideologija? Pa jezična nesigurnost, jezična samomržnja, šizoglosija, što znači veliki fokus na formu, na uštrb sadržaja. Promotori jezičnih stigmema navodno su jezični pomagači, oni se promoviraju kao jezični pomagači, a zapravo ja ih smatram jezičnim odmagačima, to sam plasirao i tako prije 10 godina u jednoj drugoj situaciji. Ono što bi trebalo svakako imati na umu je da svaki govornik standarda ostvaruje standard na svoj jedinstven način, to zovem personaliziranim standardom, to smo i u knjizi objavili. Dakle, personalizirani standard koji je rezultat jedinstvenog redoslijeda i načina usvajanja svih varijeteta kojima pojedinac vlada,
također jedinstvenog kontakta tih kodova umu pojedinca, a i govornikove individualne metapragmatičke sposobnosti i želje da kontrolira ili pak ne kontrolira preklapanje ili razdvajanje kodova u pojedinim situacijama upotrebe. I na samom kraju, samo kratko, što bismo trebali imati na umu u jezičnom planiranju, pogotovo planiranju na razini planiranja usvajanja ili glotodidaktici ili ovakve navodno popularizacije lingvistike, treba razlikovati činjenice od stava i ideologija, treba jasno reći što je činjenica, što je stav, a što je nečija želja. Treba uzimati u obzir lingvističke znanstvene spoznaje o jeziku i jezičnom svijetu, a ne samo ovako govoriti na pamet neke jezične savjete ili stigmeme. Jezična politika i planiranje, odnosno planiranje usvajanja, su neutralni pristup jeziku. Treba odbaciti predrasudu da je jezično planiranje nekakav znanstveni, čisto znanstveni i neutralan pristup jeziku i da je standardni dijalekt navodno neutralan varijetet, što nije. To znamo još iz fusnote Millerovog članka iz 2001. Standardni dijalekt ostvaruje se personalizirano, svakoga govori na svoj način, nemoguće postići tu homogenu produkciju koju zagovaraju autori takvih priručnika. Možda dihotomiju pravno i nepravno bi trebalo zamijeniti formalnim neformalnim, na primjer, jer to je puno manje stigmatizacijska opreka. Što je to opće legitimni jezik, moramo se zapitati. Radi li se tu o pogreškama ili se radi jednostavno o prirodnoj varijaciji u jeziku koju ne treba ispravljati, pod navodnicima ispravljati na tako grub način, odnosno stigmatizirati. I konačno, podučavanje jezika. U podučavanju jezika pitamo se da li treba podučavati samo standard ili i nestandard, odnosno kontinuum standarda i nestandarda koji se javlja naravno i na osobnoj i na društvenoj razini. Evo, toliko od mene, hvala puno. Hvala veliko. Hvala veliko na doista polemičkom pristupu i stavovima koji su sa drugčije neke tačke gledišta u odnosu na neke pozicije lingvista u jezičkoj politici. Hvala veliko. I sada ćemo preći na jedan možda blok koji će biti uživo većim delom. Slobodan Okmet iz Instituta za srpski jezik Srpske akademije nauka će, izvoli Slobodane, će nam predstaviti rad konstruktivizme u sferi kompjuterske tehnologije, digitalne i digitalnih tehnologija i društvenih medija. Dobar dan svima, hvala organizatorima skupa na organizaciji ovog okruglog stola i pozdrav svim kolegama koji nas slušaju preko Zooma. Kao što vidite, tema mog izlaganja danas je konstruisanje novih reči kao zamena za anglicizme u sferi kompjuterske terminologije i digitalnih medija. Dakle, ovo će biti jedan pregled pokušaja da se u našoj, da kažem, usko-slovenskoj sredini konstruišu neke nove reči za nešto što su uglavnom adaptirani ili manje adaptirani anglicizmi iz kompjuterske terminologije ili reči koje smo na neke druge načine, dakle, prilagodili srpskom jeziku. Što se tiče kompjuterske terminologije generalno u srpskom jeziku, ona se uglavnom sastoji od, dakle, manje ili više adaptiranih anglicizama. Ako ne govorimo o anglicizmima, imamo tri legitimna načina da tu terminologiju na neki način podomaćimo.
Prvi način je tvorba, sufiksalna tvorba, tako smo dobili neke termine kao što je, na primjer, pretraživač, pričaonica, ili neki, da kažemo, gejmerski termini kao što su pucačina, tabačina, dakle, to su neki žargonizmi za igre tog tipa. Drugi tip je semantičko kalkiranje, odnosno pridodavanje novog značenja već postojećim, dakle, rečima u jeziku. Tako smo dobili termine kao što je ikonica, taraba, niš, kućište, virus, domen, mreža. Dok je treći i rekli bismo možda i najčešći način prilagođavanja tih termina, direktno, odnosno doslovno, čak ja bih rekao i deskriptivno kalkiranje, dakle kalkiranje koje se svodi na objašnjavanje termina, od štampača preko dakle, matične ploče, e-knjige, čvrstog ili tvrdog diska, elektronske pošte, oblak tehnologije i tako dalje. Tako da možemo da prepoznamo šta su ti anglicizmi koji su dakle, doslovno ili bukvalno prevedeni. To dovodi do toga da danas imamo u srpskom jeziku paralelne oblike istog ili bliskog značenja, dakle one koji su ili pozemljeni iz engleskog ili koji su prevedeni, pa tako paralelno opstaju i downloadovati i skidati, odnosno preuzimati, display, odnosno ekran, updateovati, odnosno ažurirati, header može da bude zaglavlje, account nalog, saveovati, sačuvati, password, lozinka ili šifra, dok imamo i one direktne kalkove koji prosto nisu zaživeli ili nisu toliko prisutni u stručnoj literaturi i javnom diskusu. Kao što je, na primjer, firewall, gde prosto zaštitni zid ili vatreni zid nije zaživelo, a sad mogli bismo diskutovati koliko se čvrsti disk i tvrdi disk koriste za hard disk ili zakačeni dokument za attachment, upravljački program za driver i tako dalje. Što se tiče pokušaja, dakle, ovo su znači, sve bili aktuelni načini kako kompjuterska terminologija, terminologija digitalnih medija opstaje danas u srpskom jeziku. Što se tiče stvaranja novih reči u ovoj terminološkoj bazi, to nije nešto čemu svedočimo zapravo na našem podneblju često, ali bilo je nekih pokušaja da se ova terminologija na neki način osveži ili da se pokaže kreativnost jezička njenih govornika u smislu stvaranja nekih novih reči. Tako, 2015. godine bio jedan pokušaj i hrvatskih i srpskih studenta da se na anglicizam selfie odgovori novim rečima, čiji je dakle, tvorbeni i kreativni potencijal pronađen u samim tim jezicima. I tu su se odgovori dakle, beogradskih i zagrebačkih studenta dosta poklopili, tako da smo tu kao predloge zamene za anglicizam selfie dobili ove primere koje ovde vidite. Dakle, autoslika, autofotografija, ja slika, ličnjak, ogledalo slik, osobnjak, sami, samo prika, samo fotka, svoj fot, samo slik i tako dalje. Dakle, to je bila jedna više jezički eksperiment koji je pokazao da postoji u jezicima neki prosto kreativni potencijal da se neke nove reči u ovoj sferi terminologije pronađu. Zanimljiv je jedan sajt, odnosno projekat Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovje koji se zove Bolje hrvatski. Dakle, oni čini mi se takođe od 2015. godine skupljaju predloge za hrvatske zamene za strane riječi i tuđice koje su neprilagođene ušle u uporabu u hrvatskom jeziku. Dakle, u pitanju je neka vrsta crowdsourcing, odnosno prikupljanja predloga čitalaca i korisnika tog portala, koji se onda verovatno pretpostavljam od strane stručnjaka u samom institutu na neki način filtriraju i na samom sajtu se daju najbolje moguće preporuke. U arhivi tog sajta možete da vidite neke od preporuka kako neki opet od termina iz kompjuterske terminologije mogu da budu prevedeni. Dakle, nisu samo termine kompjuterske terminologije tu prisutni, tu su zapravo svi anglicizme, ali ovo sam ja izvukao samo tu leksiku koja je tema mog današnjeg izlaganja. Dakle, vidite tu na četačnem privitak, backup sigurnosna kopija, blog, internetski dnevnik, cloud computing, oblačno računarstvo, sebić za selfie,
gaming igranje, hard disk, tvrdi disk, hardware, strojna ili računalna oprema, laptop, prenosno računalo, printer, pisač, streaming, internetski prijenos. E sad, šta je zanimljivo kada pogledate ovaj primjer ovako na gomili? Dakle, uglavnom opet imamo ono što imamo i u srpskom jeziku. Većinom se ta terminologija prilagođava bukvalnim prevodima, odnosno deskriptivnim prevodima. Tako je USB stick, memorijski štapić, streaming, internetski prenos, screenshot, snimka, zaslina. Mnogo manje primjera ima stvaranja novih reči kao takvih. Ovo su neke koje sam izvukao. Dakle, ovo su dakle, nove reči stvorene za tu terminologiju. Privitak, brbljaonica, preglednik, sebić, sučelje i pisač. Privitak. Šta je privitak? Attachment, tako je. Brbljaonica je chatroom, preglednik, browser ili pregledač, sebić, kao što vidimo, predlog sličan kao i za oni koji su dali studenti, selfie, sučelje bi bio interfejs, pisač, štampač. Ovdje sa strane u zagradima vidite zapravo iz korpusa hrvatskog jezika, dakle ovo klasla Creation Web korpusa koji ima 2,5 milijarde tokena. Ovdje vidite te neke frekvencije upotrebe ovih termina u samom hrvatskom jeziku. Dakle, ove brojke označavaju koliko puta se na milion tokena ova leksema pojavljuju u korpusu. Kao što vidite, neke od ovih leksema i imaju određenu solidnu frekvenciju, kao što je preglednik ili sučelje. Znači da se zapravo i aktivno koriste u javnosti. Tu je recimo zanimljivo spomenuti i ove slučaje kada je u hrvatskoj javnosti zaživjela, odnosno pokušala je da se zaživi zamena za reč hardware, gde ovdje na ovom sajtu imamo predlog strojna ili računalna oprema, a dakle te zamene koje bi se sastojale iz nove reči bile su dakle, očvrsje, sklopovje, strojevina, sklopovska podrška. Međutim, ja koliko sam gledao hrvatski korpus i neke javna glasila iz Hrvatske, rekao bih da ove reči nisu zaživjeli, da su često čak i u javnim glasilima predmeti neki članak da se diskutuje da li je to pravi način da se zapravo ove reči zamene ili da se samo iskoristi ova dakle, sintagmatska zamjena. U srpskom rečniku novijih anglicizam iz 2021. koji odmilja zovemo srna, dakle vidimo da opet postoje neki predlozi koji se nalaze u definiciji samih pojmova kako bi neki od ovih termina mogli da se prevedu. Uglavnom tu imamo opet ono što smo rekli prevode i sintagmatske prevode, gdje bi attachment bio dakle, ili priloženi fajl ili prilog ili dodatak, spam neželjena pošta, cloud računarski oblak ili memorijski oblak, hardware, kompjuterska oprema, browser, pretraživač, pregledač, preglednički program, binđovanje, maratonsko gledanje itd. Sve do prošle godine nismo imali nikakav, da kažemo, organizovan pokušaj da se nove reči u javni diskurs na neki način plasiraju ili nametnu na jedan vrlo direktan način, a to je bilo preko takmičenja za najbolju novu srpsku reč koja je dakle, prošle godine organizovana od strane male biblioteke iz Londona i već u nekim, da kažemo, osobenostima koje su opisane u smislu tog takmičenja, vidimo da iza toga postoji neka blaga ideološka agenda, jer tu imamo i objašnjenja da je lepa reč i umetničko delo, da dobra reč na neki način ulepšava jezik, da je za opstanak jezika potrebna briga, pažnja i trud. Dakle, sve ono što, da kažemo, može da definiše neku vrstu ideološkog imputiranja u jezik. Ja sam izdvojio iz tog konkursa samo one primere koji su dakle, se direktno odnosili na moju temu. Dakle, predlog je toga šta bi moglo da bude zamene nekih kompjuterskih ili internetskih termina. Ovo što vidite su same, dakle, sama objašnjenja onih predlagača tih reči koje su te reči na konkurs poslali. Dakle, ovo nisu moje
moje refleksije na to šta je stizilo na konkurs, to su prosto njihova direktno preneta objašnjenja. Kao što vidite, šta su predlozi dotis za klik, kao neka slivenica između dodira i potiskivanja, neželjak za spam, slikotrem, reč koju mogu da zameni screenshot, nesvoj, odgovarajuća reč za bot, onda imamo zrčak ili sebić za selfie, od, dakle, reči zrcalo, od negde su i predlagači ovih termina, dakle, davali i deskripcije, odnosno objašnjenje zašto su se odlučili za ove te reči, dajući i objašnjenje tvorbenog tipa koji su imali na umu, onda priznat, zamene za power bank, da imamo kombinaciju nekoliko početnih slova, reči, prednostnih izvor napajanja, dubok laža, predlog za deep fake, gledo mamac, predlog za, dakle, neologizam clickbait. Imat ćemo nekoliko ovih predloga za influencera. Ovde na ovoj strani vidimo da je to uticajac ili uticajka. Učup ili učupivo je predlog za anglicizam plug-in. Switch kao zamena za like, uticajner, evo još jedan predlog za influencera. Binge-ovanje koje smo već imali ovde je prevedeno kao svegled ili svegledanje. Međumrežje, zamena za internet, pamtilo kao zamena za memoriju u računarskom rečniku, podatika, reč kao zamena za data science i data scientists, tiskač, što bi bio telefon sa touch screenom, prikačica, precizno odmerena srpska reč kojom bismo istisnuli attachment, i primrežen, odnosno biti online, i umrežje, još jedna zamena za internet. Kao što vidite, ovde uglavnom imamo i neke opet direktne prevode, i što se tiče tvorbenih tipova, dosta blendova i slivenica. Ovde možemo da vidimo šta sad sve imamo kao predlog za attachment. Kada objedinimo ove sve predloge i ono što smo nalazili u literaturi, dakle, attachment smo imali kao predlog da je to ili dodatak poruci, priloženi fajl, prilog, zakačeni dokument, prikačica, što je bio predlog iz male biblioteke, i onako kako su ga na sajtu Bolje Hrvatski preveli, privitak. Dakle, imamo skoro pet ili šest alternativa za jedan anglicizam. Zašto je teško očekivati da će ovakve pojave zaživeti? Pre svega zato što se od terminološke leksike generalno očekuje da bude transparentna, da bude internacionalna, ustaljena, ekonomična i precizna, što često ovako napravljene reči nisu. S druge strane, iz jednog rada Dušice Božović iz 2009. godine, da je ispitivala stavove korisnika prema prevedenim i neprevedenim terminima u kompjuterskoj terminologiji, vidimo da aktivni korisnici kompjuterske terminologije često insistiraju na očuvanju originalnosti podataka, tradicije i rasprostranjenosti koja je ipak u toj sferi prisutna, onda vide kao usavršavanje engleskog jezika kao jedan od bitnih faktora zašto ga koriste zapravo u toj terminologiji. Često su nezadovoljni ponuđenim prevodima i vide engleski jezik kao neku vrstu prestiža u korišćenju te terminologije. I to su možda neki od razloga zašto se ovakvi prevodi teško prihvataju i teško zaživljavaju. Obično kod korisnika ove terminologije prevagu odnosi brzina i efikasnost komunikacije i zato se teško često usvajaju ove prevodne sintagme, na primjer internetski prenos, kao zamena za ono što se ipak može iskazati jednom rečju, streaming. Znači, moramo imati i vidjeti tu ekonomičnost. Ona opet lakše ulazi u druge kolokacije, kao što je streaming servis, dakle ima tu atributsku upotrebu. A od jednočlanih naziva pak lakše se prave i nove izvedenice. Dakle, lakše je od binge napraviti bingerka, bingeu, bingeovanje, bingerski i tako dalje, nego od nekih alternativa koje smo ovde videli, kao što je maratonsko gledanje i tako dalje. Eto, to su bili neki zaključci. Hvala vam na pažnji i ako imate neke pitanja ili komentara, rado ću vas saslušati. Hvala. Ja je drago da
da se voda nastavila i nekako to je prethodni. Odlaganje na našim kupovima i da se predstavili taj fokus na da se onako zboka ove male biblioteke i što će neko napisati da izlaganje, ali očigledno ga nije, kao i centar svog grada Sandra, ali, ali ovde je bilo očigledno je vidio i lako je se podali iz kod te reči koje su vezane za ove tehnologije. Sada ćemo zamoliti Vladimira Morića Rastigorca, sekretara za obrazovanje učitelja i vaspitača Univerziteta u Beogradu, da nam predstavi svoje radne dece koje jesu inženjeri. Srpsko Richard Kraljičarica, kao korektnice za jezičke igre u predškolskoj ustanovi. To je jedna vrlo nova knjiga, koja je izvršno pustila ove godine. Jako vredna i vredna knjiga sa rečnim otrovnje artikula ove dece. A Vladimir ti vrede, znači upravo tim stvarima će nam izložiti nešto o toj knjizi očigledno. Drago mi je da je upravo knjiga tako brzo dobila svoju ljagodničku recepciju, jer to se redko dešava, tako da se reaguje i na skupovima i dobro. Hvala, dobar dan svima, drago mi što sam danas ovdje, a inače zasluga za to brzo ulaženje u akademske krugove delimično vezana i za ovaj skup, jer sam autorku ove knjige upoznao na prethodnom skupu koju smo ovdje imali i ta knjiga je postala neko mesto našeg susreta. Srpski-ričarska rečorčica, jezik, zapravo knjiga dosta komplikovanog naziva za izgovaranje, a u sebi sadrži dva neologizma dečija. Jedan je srpski, nastao od reči srpski ričar, što je u stvari proučavala srpskog jezika, a rečorčica je rečnik u dečoj interpretaciji. Ona u sebi sakuplja više od 1500 odrednica na temelju korpusa koje se gradilo više od 600 mladih govornika. U njoj su rečničke odrednice date po poznatim standardima, navođenje odrednice, definisanje značenja, potom primer upotrebe u kontekstu. Osim toga, sve odrednice prate informaciju o izvoru, obično su navedeni ime deteta i godine, odnosno uzrast u kome je reč izgovorena, stvorena, a povremeno se daju i podrobnija razmatranja u vezi sa mestom reči u jezičkom sistemu. Sve to govori o istrajnosti, posvećenosti priređivaču, nameri da ono što su lesi jezičke invencije kod dece sačuva od zabora. Sad, u čemu je dodatni značaj rečorčice? Ja bih istakao da kada predajem studentima razvoj govora kod dece, zapravo metodiku razvoja govora, obično je jedan od prvih zaključaka do koji dođemo to da se dečiji svet, dečiji um, a onda i dečiji rečnik razlikuje od rečnika, uma i sveta odraslog. I možda je to već prva ravan na kojoj je ova knjiga veoma korisna, jer ona pokazuje i plastično u čemu je ta razlika ili u čemu je, da tako kažem, fokus ili akcenat dečijeg rečnika, uma i sveta. Ja sam izdvojio samo neke za današnje izlaganje. Iz nje se jasno vidi na početku da je dečiji svet u jezičkom smislu, da ga odlikuje svežina recepcije, u nekom smislu i bazičnost percepcije. Da najmlađi govornici povremeno prilagođavaju imena pojava upravo toj percepciji. Tako da deo reči koji je ovde sakuplje nastaje na osnovi onomatopeja. Amnuti, pojesti, bam bam, lopta, bljonkalica, vakum guma za otpušivanje sudopere, kuckalo ime za deklića, oleista je toreador, prema onom uzviku ole. Dečju otvoren, s druge strane, za ono što se dešava oko njih, posvjedočavaju reči koje označavaju sasvim savremene i popularne ličnosti i pojave. Tako Michael Jackson postaje Mačuđkeran, pirati sa Kariba Skara Baba Rata, ili Uroš Petrović postaje poznati Zagonektaš.
profesor Jerkov, koji nas obratio na početku, je takođe deo jedne odrednice, jer je jedno dete profesora Jerkova nazvalo početotom, kao profesor. S druge strane, u dečjem rečniku prisustvamo toj svojevrsnoj povezanosti reči i stvari, to je najplastičnije svedočeno mesto u kojima se daje dodatno objašnjenje kako je neka reč nastala. Tako za reč vantaratura priređivač beleži veliki reflektor uperen u oblake. Kad god vidi svetlost na nebu, koja bi, na primjer, dolazila sa udaljene pumpe, dete bi vikalo vantaratura. Trebalo nam je 2 godine da shvatimo o čemu zapravo govori. Dečju jezičku percepciju karakteriše neprestana potraga za smislom u imenovanjem, a tako dete reč koja mu nema naročitog smisla, pretvaru reč sa koja za njega ima više smisla. Buldožer postaje brdožder, ventilator, vrtilator, vatrica, gorica, radijator, grejator, žumance, žutance i tako dalje. Pritom treba tu primetiti upisivanje ove dodatne logike podrazumeva dečje upoštavanje stečenog životnog i jezičkog iskustva u njegovu interakciju sa onim što čuje. U tom pogledu, dakle, prilikom ovakvih imenovanja mi vidimo da dete ne prihvata reči zdravo za gotovo, nego ima neku vrstu kritičkog odnosa prema njim. Iz srpske ričarske rečorčice, pokušat ću da izgovaram ove knjige što manje, da se ne bi zapetljavao, je jedna od stvari koja je zanimljiva je da dete ume i da na neki način menja svoj svet u mikrosredinu, tako što pojedine reči postaju svojevrsna lozinka određene porodice ili kruga reči, recimo, ili kruga ljudi. Recimo, reč deo označi će trag koji ostaje na koži nakon što nam se useku narukvica, prsten, lastiš ili trag od jastuka na obrazu. Pajčina je čajna kobasica i tako dalje. Ta određenja ostaju u upotrebi unutar određene porodice i kao svojevrstan znak prepoznavanja njihovog zajedničkog jezika. Konačno, ono što je zanimljivo je i da leksička kreacija često nosi u sebi neku maltene filozofsku misao, pa kada za ljubav smisla reč bolest, gotovo da nam deca govore da to ljubav ima i neke bolesti. Ili da imaju suprotnost za nirvanu, koji se zove nirvana. Konačno, crni humor je isto tako nešto što deca ne priznaju mnogo, pa onda ova jezička invencija ulazi i u taj prostor. A jedno dete kada ide sa groblja, sa pokojne bake Mare, pita a da li sad idemo kod nepokojne baba Vide. Kad je reč o svemu ovome, dakle, to su sve neke zanimljivosti koje mogu da se izvuku u tom tematskom smislu. Međutim, muke s dečjim rečima su mnoge i priređivač je morao da se suoče sa mnogim metodološkim nedoumicama. Najpre, fonetski likovi leksema u dečjem jeziku variraju, pa recimo jastuk je i apu i tamo... samo izvinjavam se za sekundu, jakut, nakut, taptut, kompjuter je i kubilet, i pujtej, i pjuntej, i tako dalje. Deca koriste slivene izraze, a onda se pitamo šta da radimo sa njim. Da li mina za oca, što označava dve sestre koje stalno idu u paru, da li su to sad dve posebne reči ili jedna reč, one se praktično upotredavaju kao kamenjen izraz. Konačno, deca često ne upotrebljavaju potpune paradigme pojedinih imenica ili glagola itd. Ovdje su još neki problemi na značinskom nivou, znači nekada pod određenom reču dete podrazumeva više nego što ona znači, odnosno širi opseg njenog značenja, to je preterana generalizacija, s druge strane sužava taj opseg značenja, što je preterana restrikcija. Ovdje sam se zadržao dosta kratko, vidim da mi vreme brzo ističe, pa bih samo da dotaknem ono što će možda biti srž ovog rada, a to je da zapravo sve ove dečje pojave u govoru i s druge strane načine na koje oni nastaju, možemo da iskoristimo da usvajanje jezika i odnos prema jeziku radimo sa decom kroz neku vrstu igre. I sad ta igra može da ima različite fokuse, ona može da bude normativna u smislu da
decu približavamo standardnim oblicima, može da bude imaginativna u smislu da podstiče decu na razumevanje neologizama ili na produkovanje novih neologizama, u čemu se donekle doziva ovo izlaganje sa onim prvim koje smo imali, da to ovde isto bitna ta ludička komponenta u pristupu jezika. Forma igre može da bude takva da ima realističnu motivaciju na maštovitu, i ja ću samo da dam dva primjera. Recimo, jedna igra bi mogla da bude pozdrav iz nevidiš. Sad, jezičko polazište je ono što već nalazimo u dečjim neologizmima. Bockalica je ime za viljušku, kuriško je ime za petla. Dakle, ove reči se zasnivaju na onomatopejama. Sada, vaspitač ili učitelj bi mogao da uđe u grupu dece, prerušenog stanovnika daleke zemlje koje se zove nevidiš. Kroz dijalog u imenu mesta sa decom može da dođe do njegove glavne osobe, su njemu predmet i životinje nevidljivi. Pre decom može da postavi pitanje kako onda koristi pribor za jelo, kako hrani domaće životinje i sl. A onda im otkriva da stanovnicima nevidiš u tome pomaže zvuk. Čak u njihovoj zemlji svi predmeti nose ime po zvuku koji proizvode kako bi se lakše zapamtili i dozivali. Tako je recimo viljuška dobila naziv bockalica, petla kukuriško. I odatle igra može poći u dva smera. Smer u razumevanje neologizama ili njihovog stvaranja. Prvi put bi podrazumevao da vaspitač ili učitelj daje određene reči. Traskalica, štrackalica, škripalica ili jauškoci, juškoka, kvaškoga, gaško itd. A da deca dešifruju o kom predmetu i da o kojoj životinji je reč. Drugi smer mogao bi da podrazumeva i produkciju neologizama ili dopunjavanje tog nevidiškog jezika od strane deca. Vaspitač pusti zvuk, deca navode onomatopeju, onda grade reč na osnovu te onomatopeje i na kraju naravno mogu i da je prevedu to ime na srpski jezik. Zdaj ću još jedan primer. Drugi, u restoranu kod dva šešira. Jezička osnova za ovu igru bi mogla da bude stvaranje neologizma, spajanjem da kada početka jedne reči i kraja druge. Sad ovdje imamo mandaranđa je od mandarina i pomoranđa, kofatice od kofice i lopatice. Da? U ovoj rečorčici nalazimo još primjera. Metla i četka postaju metka, svraka i vrabac, svrabac, nerazdvojene drugarice Klara i Laura postaju Klaura, kao neki minotaur. Koliko su ove forme ponekad logične, pokazuje i to što su ovi spojevi često lako prozirni. Dosadanstven, dosadan i dostojanstven. Ili obraduševiti se, obradovati se i oduševiti se. Igroliki kontekst ovde može da se stvori kroz fantastičnu motivaciju, kao da motivaciju, kao da su zapravo igre uloge. Vaspitač je prerušen u konobara, deca sede za stolovima, naručuju svoje porcije jela, ali ovaj restoran je takav da porcije izvlači iz dva šešira u kojima su sličice namirnice. Druga posebnost je to što narudžbina mora da se drži dva jela, u jednu iz oba šešira, ali može da se prihvati samo kao jedna reč, jer konobar ima malu radnu memoriju ili prosto ima malo vremena da primi porudžbu. Tako recimo dete iz jednog šešira izvuče grašak, iz drugog kupus i onda mora da kaže graštus ili nešto slično. Iz jednog krompir, iz drugog sladoled, pa dobija krompole. Ako se želi još jedan nivo igre, onda se može uvesti dodatan zadatak, recimo da gosti plaćaju svoje porcije crtežom onoga što su naručili, ali da sad taj crtež mora da objedini dve reči. Na kraju, rekao bih samo da su ovo neki od potencijala upošljavanja rečorčice u vaspitno-obrazovnom radu i o njima će više biti reči u tekstu, ali ni tu ne treba imati iluzije, sve to je samo jedan početak njenog prisustva u radu na očuvanju i razvoju onoga što nam je možda i bitnije od privođenja dece jezičkoj norme, a to je razvoj jezičke imaginacije u predškolskoj ustanovi, a onda i u školu. Hvala vam na pažnji, to bi bilo. Hvala Vladimire na veoma zanimljivom i nadam se da ćemo ove tvoje ideje moći da pretočimo to filološko društvo i u nekakvu vrstu aktivnosti, o tome ćemo razgovarati, ali sada prelazimo na 12.30. 12.30 i 12.30.
Atanaska, Atanasova, 12 i 15, izvinjam se. Atanaska, Atanasova, 12 i 15. Koleginica iz Bugarske, Instituta za bugarski jezik i Sofije. Najnoviji te gorgul je bugarski jezik. Najnoviji gorgul je bugarskom jeziku. Evo, tu je prezentacija i izvolite. Започвам с това, че системното регистриране на нови думи, както и описанието на новите думи в български език, е поставено през 90-те години на миналия век. И от тогава има издадени как да сменям? Не, не става. Обаче. А, добре, чудесно. Така. Регистрирането и описанието на новите думи в български език е поставено, както казах, през 90-те години на 20 век, като резултатът от това регистриране и описание на новите думи и значения са тези три речника. Първият от тях е с речник на новите думи и значения в български език. Виждате, че авторският колектив е Пернишка Диана Благоева, която представи доклад. Сия Кокоска, 2001 година е издаден този речник. Вторият речник е издаден 10 години по-късно, пак от същия авторски колектив. И третият, последен речник, който се появи преди няколко години, авторският колектив е леко променен, като е допълнен с всички колеги, т.е. при изработването му са взели участие всички колеги от секцията за българска лексикология и лексикография към Института за български език към БАН. Обект на разглеждане са най-новите глаголи, появили се в български език през първите две десетилетия на 21 век. Като тези глаголи са извадени именно от този последен речник на новите думи. В този речник са отразени и той включва думи точно от последните две десетилетия на 21 век. Независимо, че вторият речник е издаден 2010 година, в него не са отразени всички нововъведения, които са възникнали до 2010 година, защото част от тях все още не са били отразени в езика. Установени по-скоро в езика. Те са били отразени, били са регистрирани, но не са се употребявали достатъчно често, за да решат колегите, че те трябва да бъдат включени в този речник. А за това казвам, че обект на разглеждане са глаголите, появили се през първите две десетилетия на 21 век, като целта е да се очертае тяхното място сред всички специфики, сред всички нови думи и да се изяснят техните особености. В последния речник на новите думи и значения в български език са включени 1981 думи, като от тях глаголите са само 147. Тоест, с оглед на българския език, образуването на нови глаголи и появата на нови глаголи е относително малък дял спрямо всички останали нови думи, които съществуват, което всъщност е абсолютно нормално и естествено, предвид факта, че взимаме преди всичко номинативни единици, за да назоваваме понятия. Интересно е, че от тези нови глаголи 144 са неологизми, т.е. такива глаголи, които са новообразование в езика, а 33 от тях, т.е. една четвърт от всички нови глаголи, са такива глаголи, които вече съществуват в български език, но при тях се е развило ново значение. Образователните особености на новите глаголи също беше интересно като наблюдение, защото, както се оказва, по-голямата част от новите глаголи ще се отнасят с съществителни имена, те са 10 субстантиви, но интересното е, че в този речник 10 субстантивните глаголи са почти всички глаголи, които са включени в речника, за разлика от глаголите от предходните речници.
Като от тези 137 глагола, 48 се отнасят за съществителни имена, които са включени в самия речник. Тоест съществителното име и глагола се появяват в един и същи времеви отрязък, което е интересно като наблюдение, защото до този момент, до този речник, обикновено глаголите са се появявали и са регистрирани в последващи речници на новите думи, а не едновременно такъв процент, голям процент от глаголите не се е появявал едновременно с съществителното име. А като 17 или почти една трета от тези глаголи се съотнасят с съществителни имена за действие. Тоест те са мотивирани от съществителни имена за действие. Като джендеризирам, джендеризация, инкубирам. Тази звездичка тук означава, че тази дума вече съществува в български език, но при нея просто се е появило ново значение. Тоест думата инкубиране и тя е с ново значение, коучвам, коучна или коучинг. С редки изключения, останалите глаголи се съотнасят отново с заети, но вече установени в езика думи. Тоест, глаголите, които са се образували, които се съотнасят с думи, които са от домашен происход, са изключително малко. По-голямата част от новите глаголи се съотнасят с заети и установени в езика съществителни имена. 10 от разглежданите глаголи са образувани с девервативи, те са образувани от съответния глагол и имаме един деадектив. Беднувам от прилагателното беден. Най-новите глаголи в български език, след като са десни стативи, естествено те се образуват чрез суфиксация, като най-често използваният суфикс за образуването на нови глаголи, това е суфиксеира, блендирам, каскадирам, менторирам, суфикса 2, буквам, каствам, протествам, суфиксът на дислайк, на ретуит, на скролна и пиар, естайте, хейтия. Интересното е, че изира се проявява като по-слабо активно в сравнение с предходни периоди, когато се разглеждани особености на образователната и особености на новите глаголи. С това имаме 5 глагола: дилъпствам, кулинарствам, кейтърствам, съсува, молува, палаткувам, протестърствам и съсова един и само един глагол – грилувам. Наблюдава се и конкуренция между глаголи, които са образувани от една и съща основа, като към тази основа се прибавят различни суфикси. Виждате в случая гуглирам и гугълвам. Виждате, че и при гуглирам, и при гуглвам общо взето е посочено едно и също нещо, че тези и двата глагола са разговорни и означават търси информация за нещо или някакво в интернет, като използвам търсачката Google. И съответно имаме посочена синонимията между тях и препратката към тях, за да отбележим, че съответният глагол е включен в този речник. Тоест, тук и двата глагола са тълкувани с описателна дефиниция, а за разлика от дрифтирам, дрифтвам и дрифтя, дрифтирам правя дрифтове в първо значение, отново препратка към съществителното име. Посочени са двата синонима. Дрифтвам, виждате, че е тълкувано синонимно, както и дрифтия, чрез глагола дрифтирам, което означава, че глагола дрифтирам се употребява най-често от съответните три глагола. Интересно е, че по принцип в български език, когато говорим за глагол от чужд происход, обикновено те се образуват с ира. И това, че тук от това, което показах преди малко, че с ва и с на, които са чувствовидовите суфикси за български език, имаме такъв голям брой глаголи, които се доближават до тези с ира, показва, че българската морфологична система натиска и адаптира тези глаголи и проявява своите особености при образуването на новите глаголи.
За разлика от дрифтирам, което беше, при което беше дадена описателната дефиниция, което означава, че това е предпочитания вариант, интересното е, например, че при фотошопирам, то е обяснено чрез фотошопвам. Тоест, от двете думи, тази, която се употребява по-често, както се оказва, това е именно фотошопвам и затова там е описателната дефиниция. Освен конкуренция между глаголи, които са образувани от една и съща основа, но с различни суфикси, имаме конкуренция между глаголни неологизми и глаголни неосемантизми, които имат едно и също значение. Например, лайквам и лайкна, информационно, нежелателно, харесвам. Виждате, ако има антоним, той също се посочва в речника дислайквам. И харесвам, което казах, е дума, която съществува в български език, при която се е появило ново значение. И виждате как е дадено предпочитанието на родния вариант. То, чрез бележката нежелателно, ние като автори на речника издаваме, правим своята препоръка да се употребяват думите, които са възникнали на домашна почва. Това е единственото, което можем да направим. Не можем съответно да направим закон на езика. За езика е да кажем, край чужди думи няма да се употребяват. И именно поради тази причина при лайквам и бележката нежелателно, а при харесвам съответно е дадена писателната дефиниция. Интересно също така е и това, че при 112 от всички 147 нови глагола има поне по една бележка, като най-много, особено на сферата на употреба, съвсем естествено, най-много са глаголите от сферата на компютърните информационните технологии, блокирам, разлогвам, разприятелявам и много други. Докато с оглед на стилистичните бележки, голяма част от най-новите глаголи са блокирани с бележките разговорно и нежелателно. Дилърствам, закупчавам, парфумирам, отправя перформанс, копипействам и т.н. Това, което може да се каже и да се направи като извод, е, че новите глаголи в българския език са изключително малък дял от всички нови думи, което не е нова тенденция, си е съществува откакто започва системно да се получват новите думи в българския език. Те основно са десубстантивни образования и се отнасят структурно и семантично за съществуващи в езика предимно за ети думи. Най-активен при образуването на новите глаголи това е суфиксатира, като се наблюдава конкуренция между глаголи образувани чрез прибавяне на различни суфикси към една и съща мотивираща основа, както и конкуренция между глаголни неологизми и глаголни неосемантизми с едно и също значение. Благодаря за вниманието. Не мога да ви кажа в момента. Бих могла като се прибера да проверя, защото различните думи са работени от различни хора. Съответно сме се съгласували работата. Както видяхте, речника е издаден 2021 година, т.е. това е работено преди това, за да се появи 2021. Мога да подам тази информация, ако ви интересува, след като направя необходимата справка. Други въпроси? Това е иначе интересантно, веряма. Примерно, директно показала просто как се мисля вечина користника на интернет. И мисля, че то би ти
Moguće je, nadam se, će jedna tema od izlaganja na sledećem skupu, zato što sledeća naša konferencija koja će biti da se vidimo novembra, će biti posvećena neologizmu i socijalnom temu. Tako da, znači, u najširem smislu. I Cvetelina Georgijeva iz Instituta za bugarski jezik, BAN, Bugarska akademija nauka, sa šestitelnim imena, individualizme akademične pohoven tešnik na bugarski jezik. Znači, to imenice individualizme u rečnik na bugarski jezik. Уважаеми колеги, малко съм променила темата с оглед на краткото време, с което разполагаме. Ще насоча вниманието ви само към съществителните индивидуализми, които са отразени и тълкувани в академичния речник на български език. В българското езикознание има трудове, в които обект на изследване, частично или пълно, са авторските неологизми на отделни личности. Това са писатели, поети, общественици от епохата на българското възраждане до днес. Например, на Софроний Врачански, Петър Берон, Иван Богоров, Иван Вазов, по-новите Пенчо Славейков, Блага Димитрова, Йордан Радичков и други. Отделно има и изследвания, които са посветени на конкретни проблеми в словотворчеството на някои известни личности, главно български поети. Към този момент обаче няма цялостно изследване на авторските неологизми в български език. Може би една от причините е трудността при тяхното определяне. Авторството наистина е труден, определянето на авторството е труден процес и за установените неточности са писали Григорий Венедиктов, както и Диана Благорова. В научната литература българската все още липсва ясно разграничение между термините неологизми, оказионализми и индивидуализми. И поради тази причина ще насоча вниманието си първо най-общо и панорамно да характеризирам тези термини. Неологизмите, както се знае, това са новите думи и значения, които наблизат, за да се номинират с тях нови понятия, нови явления и реалии. За тях е характерно, че се появяват в последните 10 до 20 години. Имат преди всичко номинативна функция и относително широка употреба. Такива са кеш, писи, СДС, притюрник, български език. За оказионализмите може да се каже, че това са думи, които възникват спонтанно. Те са в резултат на контекста, те са породени в контекста, имат случайна употреба. Характеризират се също с ярка образност, например събиране, като се подчертава тук бира, субстанцията бира, за супи глада, асоциациите са супа, възприятието, нали, хапването на супата. Футболиган, контаминация между футбол и хулиган. Индивидуализмите, това са единици, езикови единици, включително думи, значения, може да са фразеологизми дори, както ще установим по-нататък, които са преднамерено създадени от известна популярна личност, обикновено писател, поет, общественик, и които не са лексикализирани. Те съществуват само в творчеството на своя създател и в неговия идеолект. Като причини за появата на индивидуализми може да се посочат липсата на название на някакво понятие, нова
желанието да се предложи нова конкурентна номинация, която е резултат от някакво породено чувство, настроение или търсено съзвучие, обикновено в поетичната реч. В българското езикознание, като синоними на термина индивидуализъм, се използват авторски неологизъм или само неологизъм, индивидуална дума или индивидуален неологизъм. Към този момент най-надежният източник на информация за индивидуализмите в български език, това е академичният тълковен речник на български език, който до този момент е излязъл в 16 тома, последният том излезе миналата година. Него може да откриете и на сайта на страницата на института, посочена на точно тук. Така изглежда електронния вариант, задава се съответната дума, натиска се търси и се появява цялата речникова статия, съответно с линк за цитиране. Трябва да се каже, че в концепцията на речника на български език на миналото хилядолетие е заложено отразяването не само на общо употребимата лексика, но и на индивидуализм. Тоест, затова тук съм предложила точно цитата от предговора на първия том, 1977 година, който е излязъл. Речника включва думи и употреби, отнасящи се до индивидуалния език на даден автор. Също, отделно индивидуални значения на дадени лексикални единици, и то само от класици на българската литература. Това е зададено в самата концепция на речника. В този смисъл, професионалните лексикографии от секцията за българска лексикология към Института за български език разполагат с най-богатата лексикална картотека в България, традиционна и електронна, и могат да направят достатъчно надежни справки, включително и с други лексикографски източници. Ето за това речника може да се счита към този момент за най-надежния източник за информация за индивидуализмите в български език. В самия речник, така изглежда между другото две статии на Бедовит и на думата мракота. Виждате в кафяво съм маркирала бележката индивидуализм. Така е заложено в концепцията на речника на български език, който ние по-домашно наричаме РБЕ. Ето тук малко е скрито РБЕ-то. Използва се точно тази бележка, за да се маркира в корпуса на речника, че това е дума, която е създадена от конкретен човек. А този човек, както казах, трябва да бъде класик. Т.е. поет, писател, виден общественик. В случая думата Бедовит е авторска, тя се дадена от Пенчо Славейков. Виждате след илюстративния пример, който включва Бедовит, живота Бедовит, незасени со страх, духът му упорит, следва всъщност посоченото авторство. Авторството на Славейко. При мракота, виждате, автор е Миларов. Може да се обобщи, че индивидуализмите в РБЕ към този момент, 16 тома, са общо 369 на брой. От тях най-много са думите, както виждате, 246, като те са от различни категории, съществителни, прилагателни, глаголи, наречия, местоимения, дори има и междуметия. Като най-много от тези категории, виждате, 50, близо 51% са съществителните имена. На тях ще спра вниманието си именно днес. Освен думи, индивидуализми, в речника са отразени 112 значения индивидуализми. Три устойчиви съчетания се срещат и 8 фразеологизма, които нямаме възможност тук да ги отразим в доклада. Съществителните имена
като брой са 126 и са създадени от 56 известни български поети и писатели общественици, сред които най-много индивидуализми има Иван Вазов, следван от Пенчо Славейков, от Иван Богоров и Ангел Таралийчев. Останалите имат от 1 до 3 на брой индивидуализма. И така, основните начини за образуване на индивидуализмите са три. Суфиксален, безсуфиксен и композиционен начин. Най-предпочитаните форманти са ит, ач, т, иц, тел, ец и техните разширени варианти. Може да се очертат три групи индивидуализми. Първата е название на лица. Тук за удобство в Тафяво съм маркирала всички индивидуализми, докато след индивидуализмите в черно е изписани в скоби авторството. Тоест малоимотник, автор на този индивидуализъм е Асен Златаров. В горни кавички съм поставила значението, а след знака по-малко производната единица. В този смисъл малоимотник е производно от малоимотен със значение малоимотен човек. Съответно, грамогласник с авторство Григоров означава грамогласен човек и е производно от грамогласен. Втората група, най-голяма, това са названия на предмети и животни. Например, кубовка, което е производно от междуметието куку и означава куковица. Третата група, това са названия на отвлечени понятия, като тук може да се очертаят две подгрупи, а именно названия съществителни за действие, например извъртка, в този смисъл извъртане, подсетка, подсещане, блъскотевица, някаква припряна работа, която е съпроводена с суетене. Втората подгрупа са названия на призми, а именно изхълменост от изхълмен. Автор е Иван Вазов. Наблюдава се и една странна замяна на суфикси. На суфикс ост съответстват някакви други суфикси. Например, вместо жизнерадост, Бакалов използва индивидуализма жизнерадие. По-кратко и по-обхватно. Вместо нерешителност, нерешение. Автор на нерешение е Славейка. Вторият словообразователен начин, по който се образуват индивидуализмите, това е на съкрещаването на част от словоформата. Изразходване е производна на изразход. Издигане на издиг. Постягане на посек. Водовъртеж на водовърт. Значително по-малко са образуваните съществителни имена композито. Те обикновено се образуват почти със същите суфикси, както и дериватите, като се забелязва, че повечето от тях са образувани и оформени с съединителна глас на О, Е или И. Виждате, аз съм ги подчертала съединителните гласни, трагошир, очивадец, пилеядец, пилеядец и потарак, другото. Само един композитум е образуван без съединителна гласна, това е пласт материя. И така, едни от, за съжаление, не се вижда надписа отгоре. Само ви може да видя така ли беше тук. Не, по-добре да ви пипам. Така, най-сполучливи индивидуализми са създали Иван Вазов, а именно игродумство, дрекопродавач, Димитър Талев, преспънка, преспанец, Сребров, матовина, Харманджиев, лекомисленик, Златаров, малоимотник и други. Трябва да се каже, че значително по-голяма част от индивидуализмите са несполучливо създадени. Добре. Така,
Защо е така? Защото са създадени по непродуктивен модел, който не е популярен в българския език, например, ограбник, ожидник, запознайни. Продуктивният е точно противоположен. Така, използват се неподходящи суфикси или слабо продуктивни суфикси и има съответно недостатъчно ясна връзка семантична между произвеждаща и производна единица. И в този случай мога да заключа само с няколко по-важни извода. Повечето съществителни имена са суфиксални образования. Най-предпочитаните форманти са ик, ач, к, иц, тел, ост и ец и техните разширени варианти. Произвеждащи единици са съществителни, прилагателни, глаголи и междуметия. Повечето са несполучливо образувани и като една идея защо трябва да бъдат и как могат да бъдат образувани сполучливите. Ако трябва, авторите всъщност трябва да имат много добра езикова компетентност, която обаче да предполага и знания за продуктивните словообразователни модели, както и стремеж към семантична прозрачност. Благодаря ви за вниманието. Благодаря. И сега ćemo imati jedan rad kolege iz Wroclawa, koji je iz... Biće da, na ukrajinskom. Dobrog dnja, pane profesore. Če treba prezentaciju, če... Ne slišno. No, treba uključiti mikrofon. Tak, jes. Tak, dobri dan. Da. Dobar dan, poštovani kolege. Možemo i na... Dobro. Da li želite da prezentaciju pokažete ili će se dovoljiti? Hvala. Takže... Dobro. Tak. Dobro, izvolite. Hvala, pre svega želim da se zahvalim organizatorima konferencije što su me pozvali i omogućili moj govor. Moj rad će biti posvećen pitanju stvaranja novih vlastitih imena ukrajinskog jezika ratnog perioda danas. Тож я, як сказав пан професор, буду українською мовою мати цей виклад. І тож ну, зачну з того, що представлю такі загальні питання. Вони будуть трошки відрізнятися від сьогоднішнього дискурсу конференції, оскільки головна увага була посвячена лексикону і творення лексикону загального. Натомість я хотів би вас попросити і звернути увагу на дуже важливий сектор лексикону, яким є власне пропріальна лексика, власні назви. І тут, звісно, хочу зразу ж виокремити деякі базові теоретичні поняттєві постулати. В першу чергу хочу підкреслити, що виходжу я із принципу, закладеного, зрештою, засновниками ономастичних теорій славістики Олександри Суперанської, яка розглядає спосіб творення власних назв як можливість реалізації лексико-семантичного способу словотворення. А він, в свою чергу, реалізується в таких двох базових підпунктах, яким є онімізація апелятивів та трансонімізація. Отже, ідучи в цих параметрах і в цій парадигмі, я зараз хотів би вам ще представити, на чим полягає моє розрізнення цих етапів історичних, які я кваліфікую як етап воєнного періоду. Звісно, тут треба на цьому наголосити, що ономастикон української мови
Як подібно і ономастикони інших сусідніх держав колишнього Радянського Союзу чи країн так званого Варшавського договору чи соціалістичного табору, в кінці ХХ століття перейшли фундаментальні зміни. Вони змінили облік всього ономастикону. І тут, я думаю, що ми прекрасно знаємо, які фактори і які чинники впливали в цьому попередньому періоді. Тут я би хотів сказати про таких дослідників, як, наприклад, Мирослава Кнапова в чеському ономастиконі, Павел Одалош в словацькому ономастиконі, в польському, тут Ельжбета Супранович, Квіріна Кан, Гантке. Тут насправді маємо дуже великий список. Звісно, хотілося б теж наголосити і на доконаннях сербських ономастів, зокрема Піпера, хоча не стільки він ономаст, але тут Чаркіч, який займався іменами, назвами вулиць Белграду. Отже, тут цей період був досить сильно досліджений, бо насправді це було феєрично, було надзвичайно потужні зміни. В цьому моменті, я зазначу, були перейменовані такі великі міста в Російській Федерації, як Ленінград, як Екатеринбург, який став на місці Свердловська. Отже, це все мало місце, власне, в цьому першому етапі між кінцем 80-х років 20-го століття і першої декади 21-го століття. І для мене наступним етапом є історичний відрізок, який починається з епідемії чи пандемії COVID-19 і повномасштабним вторгненням і горячою фазою війни і інвазією на територію України в 2022 році. Отже, цей період новий все ж таки має інші історичні обставини, він має дуже потужні чинники екстралінгвального характеру, що в свою чергу призвело до перезавантаження або, іншими словами, дуже серйозної трансформації творення до онімної бази творення власних назв. Тут в першу чергу я би хотів сказати найбільш таким невралгічним, найбільш таким відчутним фактором є, звісно, трансформація урбо-ономастикону. Отже, зміни власних назв, вулиць і інших міських об'єктів. Тут в українських реаліях ми можемо відстежувати чіткий вектор. Вектором цим є декомунізація, який, до речі, був в більшості випадків у Чехії, в інших країнах був проведений ще в попередньому етапі. Також тут є новий вектор, зовсім абсолютно незнаний до цих пір. Це вектор теж деколонізації, який дуже часто в Україні називають деросіянізації. Тобто виключення із репертуару власних назв населених пунктів чи об'єктів міста, власних назв, глорифікацією якою є, наприклад, російські культурні діячі. Цей процес, він набув останнім часом найбільш виразних тенденцій. Наступним таким фактором є це теж зміна і перейменування населених пунктів, тобто те, що стосується ойконімів. Воно мало місце вже після так званого періоду Євромайдану або Революції Гідності 2014 року, що увінчалося законом про декомунізацію 2015 року. Але найбільш, все ж таки, знову ж таки, найбільш масштабним і найбільш таким став уніфікованим цей процес, це після 2022 року. І тут хочу підкреслити, змінив свою назву, наприклад, місто Володимир-Волинський, який став називатися Володимиром, і Переяслав-Хмельницький, який називається зараз внаслідок перейменування, тобто він теж позбувся другого компоненту, називається тільки Переяславом. Тобто це є такий виразний крок до того, щоб підкреслити цей фактор і цей вектор деколонізації.
Тут найбільш, що цікаво, на що я хочу звернути вашу увагу, теж є і заслуговує прецедент із найменуванням деяких фірм, особливо великих підприємств, яким є, наприклад, Українська залізниця. В цьому параметрі цієї фірми ми маємо відділення. І вони дуже цікаво іменуються. Якщо б вас це зацікавило глянути на мапу Укрзалізниці, то ми, наприклад, в Харкові маємо відділення, яке називається Південна залізниця. Натомість в Києві ми маємо Південно-Західна залізниця. Зрозуміло, що з погляду географії в Україні це аж ніяк не узгоджується із сторонами світу, тому що Харків – це більш північ, а і схід, ну і Київ – це, звісно, не є теж жоден південь. Тобто це все залишок, це все відлуння часів Російської імперії, тоді, коли творилася ця структура, і назви до цих пір були саме такими. Тому ця Українська залізниця оголосила буквально недавно конкурс на нові назви, які би мали позначити ці два відділення. Тому що Львівська залізниця залишається без змін, Одеська залишається без змін, а от Харківська має дуже велика ймовірність, що буде названа Слобожанською, якщо там, не дай Боже, якісь воєнні не будуть інші результати цього протистояння. І Київська залізниця, мабуть, теж буде якось інакше названа, а не Південно-Західною залізницею. Я так, щоб підходячи до так і продовжуючи цей огляд, хочу теж наголосити на певних тенденціях і векторах в найменуванні антропонімів. Тут в доонімній семантиці або в доборі репертуару імен, які надаються дітям, ми теж зауважили певні виразні нові тенденції. Можу підкреслити, що вестернізація і глобалізація не набирає тут великих обертів. Тобто вона залишається на периферійному рівні. Тобто, звісно, є такі імена, як Даяна, Джейкоб, вони фіксуються органами юстиції, Джесіка, це все є, але, на щастя, воно має маргінальний характер. Воно не перевищує 2% на загальнонаціональному рівні. Натомість, що дуже цікаво, тут появляється дуже виразна тенденція до так званої коренізації чи доместизації ономастикону або антропонімікону. Тут ми знаходимо вже імена типу Килина. Тут маємо, наприклад, імена Марічка, вони стають вже як офіційні назви. І що дуже цікаво, теж і новотворення типу Миролюб. Абсолютно витвір останніх років, який зафіксували органи юстиції. І теж це до таких казусів, до певного такого, знову ж таки, певного маргінального поля, але воно теж має місце. Кілька зафіксовано імен, які надано дітям, і дівчатам, і хлопцям, які звучать як Джавелін або Джавеліна, в знак знову ж таки віддзеркаленням тих подій, зв'язаних з війною, це все від протитанкового ракетного комплексу. І теж є один приклад, де зазначено теж і Байрактар, названо хлопця Байрактаром. І це абсолютно природне явище. Звісно, воно ніколи не переходить ніяких вищих процентних якихось показників. Ми, зрештою, знаємо прекрасно після жовтневої революції в Російській імперії, після розпаду Російської імперії в комуністичній Росії появилися різні тракторини, октябрини. Це мало своє місце. Воно, звісно, пропало навіть ще в радянський період. Тож ми, зрештою, теж фіксуємо, наприклад, всплеск на території Російської Федерації імен типу Сирія, типу Крим, які отримали діти в цій країні в 2015-16 роках. Отже, це завжди підкреслює, що ономастикон, він є надзвичайно чутливим організмом до різного роду суспільно-політичних подій. І це просто віддзеркалюється певними категоріями населення, які дуже охоче готові це зразу ввести в обіг, ну, принаймні, в номенклатуру своєї, своєї, свого
І тепер, якщо так на завершення і підсумування, я би хотів підтвердити, що цей новий етап, який почався в розвитку ономастикону української мови з 2014, а так по-справжньому з 2022 року, характеризується тою ж самою специфікою, що концентрується він навколо трансонімізації і онімізації апелятивів. Тільки єдине, що на що хочеться звернути увагу, що на доонімній структурі, тобто на моменті одиниць в джерельному контексті, змінюється мотив номінації. Отже, назвотворці вирішили, і це є абсолютно виразні тенденції, це виражені абсолютно окремі вектори. Вони будують зовсім на інших засадах добір матеріалу для своїх назв, і це є, як правило, скеровані в напрямку доместизації, коренізації і дуже часто підкреслення своєї патріотичної постави щодо місця громадянського свого місця в суспільстві. Хвала вам пуно за уважню. Дуже вам дякую за такі дуже свіжі, найновіші дані, які справді пов'язані з цією війною 22-го, ну і зрозуміло 14-го. Я скажу відразу вам тільки українською, що буде місяць на текст надіслати до публікації. Чудово. Дякую вам. Дуже дякую вам, пане професоре. І на краю остає само, да я вам представим своє ізлагання, яке ще бути о одному значеному руському філософу, який є від 2000-ти години у Америці, а після англійської. То є Міхаїл Епштейн. Jedan veoma svestran, veoma kreativan čovjek sa puno ideja, koji između ostalog u principu je svoje bavljenje mnogim disciplinama u suštini započeo baš i lingvističkim interesovanjima, i od lingvistike u suštini nikada nije potpuno ni odstupio, budući da se u sva njegova druga interesovanja ta jezički aspekti u suštini ponavljaju. Tako da otvaram ovo izlaganje jednim pitanjem u suštini koliko znamo ko su tvorci novih reči. Za većinu reči koje dolaze iz drugih jezika, koji su rezultat kulturnog ili tehničkog uticaja drugih kultura, u principu ne znamo ko su reči. Nekada je taj proces veoma složen, toliko što reči iz Perskog ulaze, znači preko jezika poslednika turskog dolaze na Balkan, tu se na neki način adaptiraju, i naravno ne možemo znati. To su nekada reči koje imaju više hiljada godina. Ali čak i za reči koje dolaze, recimo, na primjer iz Nemačkog, za nazive tehnike, karburator, kupung i ostale stvari, takođe možda Nemci znaju u istorijskoj leksikografiji kada su te reči nastali, ko ih je izmislio, ali u principu mi za većinu reči tih ne znamo ko su njihovi tvorci. Ponekad doista se dešava da znamo za neke reči, i tako ovde imate na gornjoj slici levo imate Tomasa Mora, reč utopija koja je postala i raširila se u svim jezicima, znači i porodila je i veliko polje drugih tvorenica iz te reči, znači antitopija, distopija i tako dalje, utopičar, distopičar. Ivan Gronski nije posebno poznat, iako je u suštini on tvorac naziva socijalistički realizam. Poznati su neki njegovi prethodnici, ali u istoriji u principu on je stvorio tu reč. Mihail Bakhtin je u prvoj polovini 20. veka stvorio reč kronotop, George Orwell je
naravno, ovdje treba bude novo govor, sad vidim da je, greška. I Roland Robertson je stvorio reč globalizacija. I sada ono što je u suštini za ovo pitanje veoma bitno i karakteristično je, očekivano bi bilo da su reči iz slovenskih jezika u principu bliže drugim slovenskim jezicima i da su neologizmi i slovenskih jezika nekako lakše ulaze u slovenske jezike, ali to u suštini se pokazuje da u praksi nije, tako. I tu se nalazi u suštini jedna od tačaka koja onda otvara pitanja zašto se sad baviti Mihajlom Epštinom i novim ruskim rečima, kada nove ruske reči, koje je od ovih koji sam naveo, one su u suštini ušle okolo, one su najčešće ulazile kad su prihvaćeni u drugim kulturama, one su ulazile i u, srpski jezik. Ali u principu čini mi se da ima razloga da se bavimo i takvim aspektima, budući da je reč o doista jednom izvanredno obrazovan i izuzetno stvaralački nastrojenom čoveku koji je razmišljao o jeziku. On je, znači, filozof, filolog, kulturolog, književnik, istoričar, kritičar, eseista, porac mnogih inovativnih projekata i ideja koji su zasnovane, ta ideja kreacionizma, stvaralaštva je u njegovom delovanju veoma izrazito prisutna. Znači, on je odbranio u Moskvom institutu slavistike Ruske akademije nauka 1989. godine disertaciju sa naslovom Semantika slavijanskog slavnog obraza i struktura jeho asocijativnih svjađaj. Znači, to je semantika vezana za leksik, čini za semantiku i za asocijativna polja slavijanskih reči. I tu se pokazuje u suštini da on, da je to bazično njegovo interesovanje. Da je u suštini sve što je kasnije proizilazilo, to je neko širenje od toga što je u suštini čime sam bavio na početku svoje akademske karijere. Od 1990. godine Mihajl Epštajn živi u Sjedinjenim američkim državama, tamo je bio gost profesor na Više univerziteta, najduže je bio na Emory univerzitetu u Atlanti, a potom je, kad je postao emeritus u Americi, on je predavao i na Durham univerzitetu u Velikoj Britaniji. Autor je ogromnog broja knjiga iz različitih disciplina, ovo su oblasti koje su najbrojnije zastupljeno u njegovom radu, metodologija humanističke nauka, postmodernizam, ruska književnost, poetika, filozofija modaliteta, teorija svetske ideologije, filozofija semiotika svakodnevnog života, projektivna lingvistika, perspektive razvoja jezika i misli. On je u Srbiji takođe veoma poznat autor, prevedeno je jedno 8 ili 9 njegovih knjiga, u tekstu u principu se navode i koji su ti naslovi, bit će navedeni, ali činjenica je da u suštini srpske prevodioce i srpski izdavače nije interesovao njegovo interesovanje za jezik, što na neki način je možda i razumljivo sa tačke gledišta da, da su to radovi u drugom jeziku. Sa moje tačke gledišta nije logično, jer je to jedan značajan mislijac o jeziku, ali u principu i potrudit ću se da pokažem da ima smisla, da to nije apsurdno što se govori o tome. Znači, polazna gledišta Mihajla Epštajna o jeziku su suštini da on posmatra jezik kao nekako biće koje može da se razvije, može da ima padove i uspone, koje na kraju krajeva može da doživi sudbinu i da nestane sa sveta. U principu i u tom smislu ta mogućnost da se jezik razvija ili da opada je nešto što pripada njegovom pogledu na jezik i ta neka vrsta svesti o tome da se jeziku može učiniti nešto dobro time što bi se delovalo na njega ili da mu se može učiniti nešto loše takođe ako se učine loše stvari, je na neki način povezana i sa tim njegovim doista bazičnim interesovanjima koji su, kao što sam rekao, bila povezana za jezik. Znači, ovde imate i ono što je za nas bitno, znači njegova podela neologizama je, nije ta klasično lingvistička, ali on, znači, deli na aktualizme, futurologizme i ekspresizme.
I u principu ono što je centralno mesto ovog mog istraživanja i izlaganja, to je znači, projekat koji on pokrenuo 2000. godine, znači dar slova, u prevodu bi to bilo dar reči, na ruskom je znači, taj projekat imao podnaslov projektivni leksikon Mihajla Epštajna, sa veoma zanimljivim znači, epigrafom Velimira Hlebnikova, slovo upravljajeć mozgom, mozg rukami, ruke carstvami. Znači, gde se očigledno reči to stavljaju na najvišu tačku. Na ekranu ovde imate, gore izgleda, tako izgleda znači, početna stranica, znači tog projekta i ovde, pošto je to bitno, prosto, znači on je ove polje u stvari bila rasilka, znači mogućnost da se uključivanje za slanje na to ovde obrazloženje tog projekta, ovako izgleda neki drugi trečekin da se vidi koje sve jedinice su bile. Projekat je dugo trajao, više godina, i zbog toga je broj jedinica je dosta veliki. Bilo je zamisao očigledno, tako je bilo najavljeno na toj prvoj stranici, da će to biti nedeljna pošiljka. U principu manje više nije striktno bilo nedeljno, ali znači to su desetine i desetine bile na godinu. Tako da budući da je projekat trajao sa usponima i padovima, znači skoro 10 godina, i da nije ostao samo na njegovoj ličnim prilozima, nego da su se tu uključivali drugi. Znači, ono što je znači bitno da su doista u tom projektu se uključili ljudi koji su sami slali svoje predloge, bio je raspisan konkurs i o tom konkursu će sada biti reči i u principu čak je iz tog konkursa znači bilo i nagrađenih reči. Znači, ono što je, kako definiše, znači, Mihajl Epštajn, jedno reče, to je u suštini za njega takva vrsta reči u kojoj se sažimaju značenja i koja može, kaže, tako ću nazvati taj žanr, jeste umetnost jedne reči koju sebi obuhvata novu ideju ili sliku, čak i u poređenju sa aforizmom, tu se postiže najveće sažimanje predstava, maksimum smisla u minimumu jezičkog materijala. I ono što je takođe vrlo bitna ideja za Mihajla Epštajna je da on nije pristalica stvaranja reči po svaku cenu. U principu, on misli da ima smisla stvarati reči tek ukoliko one doista ispunjavaju neku potrebu u komunikaciji, ukoliko ta reč jeste potrebna i ukoliko ona omogućava da se preciznije nešto kaže. U tom smislu on doista, kada je govorio o jeziku, govori da pobroje sve broje reči koje ima ruski jezik, a rekao je da su tvorbene mogućnosti ruskog jezika ekstremno veće i da je to neiskorišćeni potencijal i da jezici, svi jezici imaju tu mogućnost, ali u principu on kao pristalica stvaranja novih reči, u principu je protiv stvaranja, kako on to naziva, bludom reči. U principu i on to, ovako ću znači, navesti, odatle Hlebnikovski zahtev, novu reč nije potrebno samo nazvati, već i usmeriti ka nazvanoj stvari. Moguće je stvoriti takve reči kao prozaičatnik, perje solnjičić, pilje vod, ali one će ostati besplodna jezička igra ako sebi ne nađu nazivane stvari ili pojmove. Znak traži svoje označeno, svoje drugo, svoje jedinstveno. Stvaranje reči je različito od bluda reči i on je tu sam napravio reč koju je već neologizam autorski, slovo bludije, time što ono ne povezuje bilo kakve
elemente, već uzimamo dejstvo sa stvarima, nazvano ili podrazumeno stvari, neki smisao, pretvaramo mogućnost jezika u potrebu mišljenja ili čak neophodnost postojanja. I tu se vidi doista da on sa tim bogatim filozofskim temeljima u principu se doista zalaže sa dubokim razumevanjem, da on povezuje reči i svet, reči, pojmove i stvari. Ovde imate listu učesnika tog prvog konkursa koji je u suštini bio raspisan i navešću samo dva, tri primera da shvatite kako je on pristupao tim rečima. Naravno, tih reči ima mnogo. I ima reči koje on stvorio, ima reči koje on na svom projektu predstavio kao stvorene od strane drugih. Znači, on uvek navodi koje reči su njegove, a koje su drugog. Iako je sve pod tim nazivom dar reči. Recimo, pošto Mihajl Epštajn ima knjigu i o ljubavi i o telu, u principu očigledno da je na tom polju on razmišljao da ruski jezik nema dovoljno prefinjen i tačne reči za iskazivanje onoga što se tiče ljubavi. Zbog toga on je govorio da je on previše ili vulgaran, ili previše oslonjen na neke druge reči koje u principu i potrudio se da znači, stvori reči koje bi popunile tu prazninu. Naravno, ovde se uopšte ne govori da li će te reči biti prihvaćene, on samo konstatuje da tih reči nema, ali pokušava da iz korena ruskog jezika, to je bio ovaj malo pre ekran, krnjeslovije, on u korenima jar koji vidi kao muško načelo stvara čitavu grupu reči koje je srodna tome, dok koje naravno, mislim, slovenskim jezicima taj koren je dejstvujući, on je jasan. Međutim, ovaj drugi koren, jom, u principu koji on vidi kao reč oko koje se mogu stvoriti reči koje predstavljaju žensko načelo, naravno da je mnogo stariji, ali on obrazlaže to na sledeći način. Savremeni jezik je koren jom, utratio svoje iskreno značenje, da je taj koren izgubio svoje značenje i onda daje niz reči. Ono što je, ovde imate reči, leksemet koje on smislio i izmislio i argumentovao, u principu kao reči koje su povezane sa smrću, i budući da se on doista bavio novim disciplinama, novim fenomenima savremenog života, u principu on je sam stvorio imena nekoliko disciplina. Ako on govori da je nauka istražuje sve prirode, a tehnologija u principu koristi ta saznanja da bi to prevela u nekakvu praktičnu sferu, da, ako se govori o ideologiji kao idejama o svetu, a politici kao nekakvoj tehnici vladanja tim idejama o svetu, on se zalaže recimo za disciplinu koju on naziva kulturonika, koja bi bila na neki način kao tehnologija tih humanističkih disciplina, čiji bi zadatak bio u suštini da te ideje humanističkih disciplina u suštini pretvore u uticaj na sferu kulturnih delatnosti. I ovo je pri kraju, da završim. Znači, ima mnogo razloga zbog čega su ruske reči, kao i reči svih drugih slovenskih jezika, u principu i njihove tvorbene mogućnosti, dosta bliske srpskom jeziku, jer u principu postoji to praslovensko nasleđe i korenje koje u suštini svi delimo i postoje na neki način i slični susedi. Velike jezici koji su uticali na sve slovenske jezike, znači starogrčki i latinski, kao i svi zapadni jezici iz kojih ima takođe mnogo pozemljenica. Slični tvorbeni modeli. Znači, sve su to osnove koje apsolutno dovoljno jako obrazlažu činjenicu da nama mogu biti interesantne ideje takvih tvoraca reči koji u principu postoje. Ali je činjenica da ako pogledate velike književnike slovenskog sveta, ako pogledate te velike ljude koji su izmišljali reči o svojim jezicima, znači recimo Julijana Tuvima u Poljskoj, ako pogledate Klajd Mikulove Majakovskog
sad kroz četiri na u ruskom jeziku. Pogledajte Lazu Kostića i Stanislava Jenara u srpskom principu. Iako su neka od njihovih dela prevedena, te reči koje su iz njihovih tekstova prevedeni, oni nisu se odomaćili. Znači, ovde sad imamo jednog filologa, filozofa koji nudi neke modele, ali meni se čini da je njegov pristup u suštini može biti u tom smislu, upravo zato što je dublje promišljen, nama može biti i interesantan. To bi bilo sve od mene za danas. Ja vam se zahvaljujem na pažnju. I predlažem možda da sedemo za sto i da ne sedimo u odnosu publike i da taj završni deo našeg razgovora obojemo u jednom nevezanom razgovoru. Ja se svima koji su učestvovali u online režimu zahvaljujem, ali želeo bih da dam i vama mogućnost da na početku toga našeg razgovora i vi učestvujete ukoliko želite da dodate nešto, da pitate bilo koga od dosadašnjih izlagača, ja vas molim, izvolite, da se nama su Simona Klemičić i Dijana Blagojeva. I Magda Bajer je sa nama. Ja moram u ime Danka Šipke, koji upravo sada ima predavanje, da se izvinim, on je otišao, tako da ja ću preuzeti jedini tu ulogu završnog, znači, našeg komuniciranja i reći ću da, znači, očekujemo tekstove za mesec dana, to je do 15. juna. Magdalena, da li vi želite nešto da nam kažete ili dodate, pitate? Ne, hvala vam puno, hvala vam puno, zahvaljujem se na mogućnosti učestvovanja u konferenciji, a hvala na informaciji što se tiče tekstova, tako da hvala puno. Hvala. Gospođa Balgojeva? A sešto blagodarja za vznošća da učestvame, tozi pat imaše po široko predstavitelstvo od Bulgarije, nadjavam se za bodešće da je taka i ću se radvame za novi srešći. Radvam se, će bjakte z nas i radam se, će i Atanaska i Citelina bjaha tukaj. I blagodarjavi. Sječko dobro. Blagodarjavi. Znači,